Hvala Isus i Marija, dragi prijatelji. Da li se vidimo, da li se čujemo? Da li me vidite, da li me čujete? Molim vas napisati, možete mi napisati ovoga dole u komentar. Samo kratko, jedna, dvije osobe, ne treba više, molim vas. Vidite li me, čujete li me? Čujemo, znači, onda me i vidite, jel' tako? Vidimo i čujemo, aleluja, slava Bogu. Odlično, odlično, evo ga, vraćamo se nazad u biblijsku školu. Dosta je bilo izlačenja i neučenja. Nastavljamo dalje sa našom stegom, sa našom naukom Božijom, naukom iz Božje riječi. Dobro, dragi prijatelji, imamo još neki desetak minuta. Imamo još desetak minuta, ja ću sada pauzirati video. Ovaj, isključit ću se, evo sam uključio samo da vidim jel se, se, smo u komunikaciji ili nismo tako da super, jesmo, bogu hvala tako da ja ću isključiti mikrofon i kameru onda se vraćam u 19 točno, i onda počinjemo udarno može ok prijatelji, ajde vidimo se za trenutak Dobro prijatelji, pozdrav, Bog vas blagoslovio. Evo, nakon stanke, dobre, dugo već nismo imali biblijsku školu, nismo imali naša predavanja. Evo, sada su zaredale duhovne obnove, kako sam vam i rekao, da kad duhovne obnove krenu, onda imamo tu prioritet služenju uživo, ali evo, radimo na tome isto tako da se osuvremenimo Uh, pa tako bi onda na duhovnim obnovama uh, kupili bismo kamere, instalirali, instalirali bi cijeli taj sustav, tako da bi mogli prenositi uživo onda duhovne obnove gdje budem, tako da ne budete zakenuti subotom. Uh, znam da su se već mnogi navikli i onda, onda se žale kako više nemaju materijala, nemaju duhovnih sadržaja, a evo, nastojećemo i to omogućiti. Evo da vidimo prijatelji od kud nas sve ima večeras. Ok, da vidimo. Šafhausen, pozdrav. Novi Mikanovci. Aleluja. Vrbovec, dobrodošli, dragi prijatelji. Dobrodošli na zajedničku molitvu, dobrodošli na riječ Božju, na slušanje riječi Božje, pleternica Požega Kaštala, pozdrav, brod, Nedavno sam bio u brodu, pozdrav, Faljnesi Marija, Kašta Suđurac, Sinj, Plitvička jezera, pozdrav, Brezovica, Ljubuški, Njemačka, Freiburg, Austrija, Sveta Klara, Međugorje, pozdrav, Međugorje u finom, toplom i gospinom mjestu, Švedska, Pleternica, Vinkovci, Zagreb, Sukošan, vidimo se u Sukošanu, idući vikend ako Bog da. Vjerujemo da će dat, za sada smo se ovoga uplanirali, dogovorili, tako da 10., 11., 12. imamo duhovnu obnovu u Sukošanu. Mislim da je to u centru Sukošana, u, u dvorištu crkve, će biti taj prostor osposobljen da primi malo više ljudi, tako da svi ljudi dobre volje koji su željni molitve koji su gladni Božje riječi, gladni Duha Svetoga su dobrodošli. Čak i vi koji niste gladni Boga i željni Božje riječi i kojima ja idem na živce, isto ste tako dobrodošli, ali evo vi dođite iz tog razloga da vas gospodin iznenadi i pozdrav Županje, Čijovo, Osijek, da vidimo Sesvetska selnica, Velika Gorica, Minhen i u Minhenu smo kraj mjeseca, Daruvar, Pula, Blidinje, Retkovci, Poreč, Vels, Šibenik, pozdrav, hvala Marija, dragi prijatelji, Bog vas blagoslovio. Evo, radujem se, pozdrav, pozdrav iz Sesveta. U Sesvetama sam u zadnje vrijeme češće, neki me tamo vide, pa se čude, pa se krste, jer to nije on. <laughs> Bog vas blagoslovio. Dizeldorf, Dizeldorf Leoben, Nova Bila, Marko, Bad Sekingen, pozdrav, pozdrav Ogulinu, Stuttgart, Fojnica, Vodice, pozdrav Osijek i Grude iz Hercegovine. Kako da to ne pozdravim? Pozdrav iz pozdrav Otoku. Evo, ekipa ide po autoputu samo naprijed, nemojte do maksimuma stiskat gas na tempomat, našte imajte na 130 i molite se u miru Božijem. Karlovac, Senj, sve svete još jednom, Tirol, pozdrav. Evo, pozdravan i ti, bilo je u Slavonskom brodu, bilo je lijepo, bilo je posebno pomazano, posebno pomazanje i posebno vrućina je bila. <laughs> Ovoga, nije bilo ventilacije, ali svaki naš trud i svaki naš znoj ulažemo za Božije kraljevstvo. Bog to blagostelja. Pozdrav Frankfurtu, širokom. Stat, pozdrav, Banja Luka, Grude, Bjelovar, Nizozemska, pozdrav, Osijeku, na koji broj možemo slati svjedočanstvo, na broj biblijske škole 095-525-3336, na taj broj se prijavljujete za biblijsku školu i tamo šaljete svjedočanstva, a ono što već najavljujemo neko vrijeme jest da se prebacujemo na Telegram, odjavit ćemo se sa Whatsappa kroz određeno vrijeme jer nam tamo ne dozvoljavaju da se više širimo, komplicirano je previše, jednostavno ta platforma nije više dobra za nas jer nas ima veći broj pa onda to nije jednostavno sve to lagano ishendlati, tako da bolja je opcija Telegram, pa se zato tamo prebacujemo, ali javljajte se na taj broj, pišite na Whatsapp, onda će vas tamo ovoga, administratori prešaltati dalje gdje trebate biti. Ok, Merkur, Poreč, pod strana Dublin, Wurzburg, sam dobro pročito, Zenica, opet Nizozemska, Lerah, Salzburg, Glamoč, Bjelovar, Sesvetska, Sela, pozdrav Cirihu, Kreševo, pozdrav, pozdrav Voćin, Anice, pozdrav, Pozdrav Krk, Orebić, Čakovec, Županja, Stupnik, Norbert, moji dragi prijatelji, <laughs> Slavonski brod, opet, Karlsruhe, pozdrav, posedar je, ne, Bog vas blagoslovio, evo, ima nas od da Bogu fala, Ženeva, Našice, Belgija, Koprivnica, Oslo, Davor, Dalj, <laughs> Cirih, opet, Gajnice, Bog vas blagoslovio, od kud god da gledate, Evo što je bitno i što je najvažnija stvar, Bog nema prepreke da bi govorio, Bog nema prepreke da bi liječio, da bi ozdravljao. Isto tako vidimo da imamo sve više i više svjedočanstava gdje gospodin izljeva milost svog iscjeljenja oslobođenja, progovara vam, liječi vas, puno toga događa se isto tako preko YouTube-a, ja sam ranije se da sam bio protivnik te, to je, te evangelizacije preko interneta, mislio sam da to uopće ne dodiruje ljude, da to nema veze, da tu Bog nije, da je to samo ljudska neka navezanost, ali evo vidimo kako Bog voli iznenađivati, iznenadio samog mene, onda iznenađuje i sve nas skupa, tako da možemo se moliti ovako kada nam je Bog omogućio, a opet iskreno, mislim da je najbolje kad se vidimo uživo na određenim duhovnim seminarima, obnovama, kad se možemo i sresti, drugačiji je taj osjećaj, osjeti se to onda za jedno zajedništvo, osjeti se jedno to pomazanje, ljubav međusobna, kad je drugačije to kad, kad se sretnemo, istina je da ja ne mogu sa puno ljudi tamo popričati ili bilo koji boži čovjek koji vodi nekakav duhovni program, ne može sa svakim stat, to je jasno, ali bar evo možemo ostvariti u neku vizualnu komunikaciju i pomoliti se skupa na kraju, jer inače običavam se pomoliti za svakoga koji želi, e, tako da evo, Više naglasak stavljamo na takvim susretima, jer Isus je isto tako nije, nije smislio tada internet, nije smislio YouTube, nego je hodao među živim ljudima, sjedio s njima, molio se s njima, propovjedao je živim ljudima, liječio ih, je oslobađao ih od zloduha, prorokovo im je, evo, tako da ta služba je hvale vrijedna, časna, evo, vjerujemo da je gospodin sve više, više oslobađa i više oslobađaju mom apostolatu u, u mom uh, skromnom tom služenju. Bog, bog otvara sve više i više vrata dragi prijatelji da, da, da me šalje u sve više i više župa i čak i van hrvatske evo krenule su evangelizacije tako da bogu hvala i slava na svemu što čini ono što ja uvijek volim reći ovdje ja nisam bitan nisam ja važan nego je važan gospodin i ono što on hoće kazati i meni i vama isto tako jel i on je taj koji um, oslobađa svoju snagu koji liječi koji pomaže koji podiže na duhu liječi srca slomljena ja to nisam u stanju niti jedan čovjek ali gospodin jest a mi ga zato molimo mi navještamo njega navještamo njegovu ljubav navještamo njegov križ navještamo njegovu slavu Isto tako revnujemo da nasjedemo njegov život i onda naravno i molimo se da nam gospodin da ono što, je po, što nam po pravu pripada, a to su blagoslovi našeg života, jer da mi, sa, jer da mi samo trčimo za, za pobožnošću, za teologijom, a, a da Bog ne vidi naše potrebe, naša vjera bila bi prekruta, onda bi Bog bio Bog daleki, Bog zakona, starog zavjeta koji pokazuje tamo i oštrina a Bog u biti je dobar dao nam je duha svetoga trebamo biti radosni cijelo vrijeme trebamo stalno biti u duhu prijatelji u ovom zemljom trebamo prolaziti sretna, blagoslovljena srca evo to je Božja volja definitivno za nas što ja više sam u molitvi s gospodinom isto to uviđam da je Božje srce i kako puno mekše i kako i te, i puno strpljivije nego što ja mislim. Jer nekad mi po vlastitoj predođbi stvaramo sliku Boga. Onda najčešće kad imamo uh, lošu sliku iz obitelji, lošu sliku sa ocem, onda to prenosimo uh, na sliku sa ocem nebeskim, sa Isusom. Ako odnos sa tatom nije bio dobar, ako je bio tata strog, krut, zahtjevo je puno, stalno smo morali nešto se opravdavati, tumačiti, zadovoljiti tatu, onda mi mislimo da tako i Boga trebamo zadovoljiti, Boga trebamo umilostiti, i umiriti da nas ne kažnjava da možemo imati mir a to je kriva slika i o tome, braći i sestre, važno propovijedati važno razbijati te iluzije uh, slike Boga a Bog je u biti u svojoj dobroti čista ljubav isto tako je čista pravednost znači ako mi nećemo ljubav, ako mi pljunemo na njegovu ljubav, onda nas čeka pravednost. Ili ćeš po ljubavi, po zakonu ljubavi, ili ćeš po zakonu prava. Onda dolazi ta, to pravo određena kazna zbog grijeha, određeni znači naše, naši prijestupi, kad mi prekoračimo brzinu na autoputu, plaćamo kaznu, kad prođemo kroz crveno, plaćamo kaznu. E, ljubav je dana već tako što ti se pokaže zeleno svjetlo i onda ideš na crveno, staneš, jer ako poštivaš te zakone ljubavi, nećeš plaćati kaznu. A ako prekoračuješ, radiš preko pravila, kršiš pravila onda naravno da postoje posjednice i to je isto ljubav, to je isto pravo koje nas u biti čisti plaćanjem kazne, mi se čistimo od zlar, mora biti taj, taj jedan balans u duhu, jednostavno da se naši grijesi kroz te nekakve ajmo reći, vremenite patnje očiste s nas i tako da možemo u konačnosti gledati u nebo i računati na, na, na spasenje jer, dragi prijatelji vidio sam, isto da puno vjernika ne, na, ne računa na raj nego računa i na čistilište a Bog nikad nikoga u čistilište nije pozvoniti ka zove, Bog te zove u raj a u raj idu sveti ljudi u rajdu sveci, a jedan od tih svetaca si ti predodređen, sigurno jesi da budeš svet i sveta, a sad je do tebe koliko ćeš raditi na toj vlastitoj svetosti, koliko ćeš raditi na, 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 na e, obraćanju vlastitoga srca e, i to onda ovisi o tome. A uvelike nam jest od pomoći sveti duh braće i sestre bez Božjega duha ne možemo biti sveti, bez Božijeg duha mi ne možemo u crkvi nikakve dobre stvari činiti. Zato je sad ovo vrijeme e, završeno je vrijeme Duhova, ali ja ne želim završiti sa Duhovima i priča o Duhu Svetom nije gotova, nego treba sad braću i sestru početi. Sad rek, vrijeme Duhova počinje jer mi smo se navili svake godine malo pre duhove, imamo nekakav postić, malo se molimo više malo više čitamo Bibliju, prođu duhovi, onda ulazimo u druge pobožnosti, onda nas čekaju nove pobožnosti i mi duha svetoga zaboravljamo, mahnemo mu kažemo duše sveti, aj ti na svoju stranu, a ja idem za svojim pobožnostima jer tamo je Bog a tebe, tebe više ne trebamo a ne shvaćamo u stvari da sve sa duhom svetim trebamo proživljavati sve pobožnosti, sve svetkovine i blagdane trebamo sa duhom svetim proživljavati duboki taj odnos, jedan prijateljski razvijati s njim. I tada naše srce biva ispunjano njegovom, njegovom, radošću, njegovim mirom. Tada osjećamo pomazanje na sebi, tada osjećamo da nas Bog šalje, da nas Bog voli, tada osjećamo da je Bog s nama. I kad taj osjećaj imaš, u biti i osjećaj i spoznaja i vjera, te, te su stvari bitne e tada smo mi kompletni dragi prijatelji tada je naše srce tek onako u miru kako treba ok da vidimo još malo da se ispozdravljamo <kli> i onda ćemo ići ići ćemo s našim programom pozdrav dugom selu zaprešiću otoku čapljina pozdrav faljem bog prijatelji ok e, dobro naše susrete znate kako započinjemo Evo neko iz mog otočca, trenutno se i nalazim u otočcu, u župnom stanu. Velika Kosanica, Boži Plagoslov. Evo i Zadru, pozdrav Zadru, nadam se da se vidimo Zadrani, iduće subote, vi ste blizu Sukošana, sve vas pozivam da, da dođete na zajedničku molitvu Evo ga, Freiburg, Austrija, Zadar, pozdrav, Rokovci, Frankfurt. Bilo je tamo dogovora i za Frankfurt da ćemo imati nekakvu duhovnu obnovu, ali evo ja još čekam župnika svećenika da se javi. Ako želite pa ćemo doći. Evo i za bilo kakve duhovne obnove, svi oni koji bi htjeli organizirati jer ja ne znaju kako ni doći do mene, imate tamo broj biblijske škole, tamo se javite, a molio bi da, da se jave svećenici ako žele da, da dođem negdje jer se ne odazivam na pozive laika ne pravim seminare po šupama i dvoranama bez znanja župnika svećenika i biskupa isto tako tako da bi molio sve one koji, koji žele da organiziramo ne, nekakav susret i seminar da to uvijek bude transparentno preko crkvenih pastira jer tako je ipak ispravno i nećemo raditi ništa po gajbama ni, ni, ni podrobima, ni dvoranama u tajnosti jer ja djelujem isto tako transparentno, pod poslušnošću svom biskupu i svom duhovniku i isto tako znam da sam ja sad župnik negdje pa da mi dolazi nekakav e, takav čudak i da ima negdje seminar duhovan a ja o tom nisam izvješten niti znam niti tamo sudjelujem e, sigurno da bi smetalo tako da evo sve vas isto molim i vjernike lajke da, da sami ne organizirate tako da me ne zovete na takve skupove jer neću sigurno se odazivati ovoga dok, dok se sa vašim svećenikom ne posavjetujem o svemu. Tako i vi napravite najbolje sa svojim svećenicima, popričajte, nek oni daju blagoslov, pa nek se kontaktiramo i onda ćemo se dogovarati evo, za, daljnje, za daljnje seminare. Dobro, sukošan u 18 sati, u 18 sati počinje program, čini mi se. Pozdrav Kiseljaku Švedskoj, požega Bugojno, Uskoplje, Gradište, Irska, Kaštela, pozdrav, Offenbach. Nadam se da se vidimo uskoro i u Gospiću. Sve je moguće, nadavno, naravno, da bi mogao isto tako, ako se tko od e, svećenika javi, naravno, da bi došao. Pozdrav, Kutini, slonj Kasel, pozdrav, Bog vas blagoslovio. Dobro, dragi prijatelji, evo, započet ćemo uskoro sa našom uvodnom molitvom i počet ćemo sa našim predavanjem. Nakon toga imat ćemo molitvu za naše potrebe. Molit ćemo se u duhu, onako kako nam duh bude davo da molimo. U ime oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Molimo tri zdravo Marije po običaju, jedno za mene, jedno za vas i za, on, i za one koji će kasnije slušati uh, ovaj program. Zdravo marijo, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta marijo, majko Božija. Moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo, Mario, milosti puna, gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo, Mario, milosti puna, gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeni plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, majko Majko Božje, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo, gospodine, preporučam ti sada svih nas ovdje prisutnih, svi koji pratimo ovaj molitveni program koji smo otvorili svoje srce, po zagovoru Blažne Djevice, gospodine, molim te da nas blagostivljaš, molim te, gospodine, da daruješ meni riječ, da ta riječ, gospodine, nađe mjesto do do srdaca, braće i sestara koji prate ovaj program. Gospodine, tebi ovaj internet, tebi nikakva barijera nije niti prepreka da dodiruješ ljudske živote, da ih liječiš, da ih oslobađaš, da ih blagostivljaš, da ih umiruješ. Molim te, gospodine, da po ovom večerašnjem programu se oslobodi tvoj pomazanj, moć tvoja je sila krštenje svetim duhom da gospodine tvoj sveti duh već sada krene neka gospodine po mojim grešnim ustima po mojim molitvama gospodine tvoja milost nađe put do, do srdaca slomljenih do tijela bolesnih do onih koji su okuženi koji su zaraženi gospodine inficirani zlim duhom molim te duše sveti da se oslobodiš večeras da oslobodiš tu snagu svoju moć svoju da gospodine tvoje pomazanje se izljeva i da se gospodine događaju znamenja tvoja ne gospodine zbog mene ili nas pojedinaca koji želimo gledati tvoju milost nego gospodine zbog crkve tvoje jer tvoji darovi gospodine služe za izgradnju crkve ono što te molimo gospodine ovdje ponizno sada jest da gradiš svoju crkvu da gradiš gospodine crkvu preko svoje Evo, preko ruševina naših ljudskih, da gospodine ozdravljaš i obnavljaš, da gospodine učvršćuješ naš um, izljevaš svoje darove, karizme na nas večeras. Molimo posebno za bolesne i gospodine za koji su nemoćni. Evo posebno gospodine, molim za one koji nisu u vjeri našoj katoličkoj, vjerujem da ovdje ima e, ljudi koji uopće nisu niti kršteni. E, Dobrodošli, dragi prijatelji, Bog vas blagoslovio, jer ako ste iz neke druge vjere, isto tako vas pozdravljam od srca. E, molim za vas svim srcem da budete blagoslovljeni. E, ne želim ni nikoga nagovarati, ni da mijenjam je, vjeru, ali ću samo nagovarati gospodina da, da, da te dotakne, da, te, da ga ti ispoznaš i upoznaš, onda ćeš znat i dalje sam što trebaš činiti sa svojim životom. Evo gospodine, posebno te molim za o, o, ljude koji nisu uopće u vjeri, prate ovaj program, okrznit će ih ova molitva, molim te Isuse za njih da ih blagosloviš, da im se pokažeš kao živi Bog, da im progovoriš, da ozdraviš njihove boli, da ozdraviš njihove rane, njihove muke, da ih oslobodiš gospodine od djavolskih veriga. Evo predajem ti gospodine po zagorom Blažne Djevice Marije. Slava ocu i Sinu i Duhu svetome kako bijaše na početku, tako i sada i vazdam i u vijeke vijekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Prijatelji, Bog vas blagoslovio. Evo, drago mi je da, smo se, da se opet vidimo. Već dugo nismo imali e, biblijsku školu. Čini mi se da i preko mjesec dana sam falio. U biti nisam falio, nisam spavao, nisam bio na godišnjem, nego sam Bogu služio na drugim mjestima u duhovnim obnovama, programima. Evo i tako nastavljamo i ovaj šesti mjesec ovoga sa, sa tim istim apostolatom. Tako da, duhovne obnove koje su otvorenoga tipa, bit će, bit će obavijest u grupama telegram i Whatsapp, biblijska škola. Ja isto kako snimam svaki dan komentar na čitanja, određenu remu koju gospodin meni pokazuje, ja ću tu spominjati isto gdje ću biti i gdje, će, gdje ću služiti Bogu, pa svi vi koji ste zainteresirani ste isto tako onda pozvani i dobrodošli. Na, na taj duhovni program. Ono što je bitno jest um, otvoriti svoje srce Isusu, otvoriti uh, svoje srce duhu svetom i dopustiti sebi da gospodin djeluje, da te gospodin iznenadi. Evo ga, nalazimo se izvan već vremena duhovskog, izvan vremena duhova. U biti zašto se to kaže duhovi? Jer kao da su se neki duhovi spustili, nisu se nikakvi duhovi spustili na pedesetnicu, ima samo jedan duh, Boži duh koji se mogao spustiti, ali on je tako silan i svesilan, svestran, da obuhvaća sve žive. On je kao da stvara određenu atmosferu, on stvara određenu atmosferu molitvenu, određenu atmosferu koja je, naše srce se tada zagledava, u Isusa Krista i u njegovu nazočnost. Evo, to je služba Svetoga Duha i to nama, dragi prijatelji, svakodnevno treba. Znači, da nam svakodnevno treba Boži Duh. Svakodnevno nam treba to Božije pomazanje. Jer kad to pomazanje se spušta na nas tada smo mi skoncentrirani samo na božju stvar amen sada tamo čeznemo ono što isus hoće ono što je isusu bitno to je znak da smo mi pod tim pomazanjem to možemo objasniti kao da smo uštekani u tu jednu silu božju koja nas, koja nas drži usmjerene na kraljevstvo božje usmjerene na isusa zato nam je potreban sveti duh i zato je potrebno, prijatelji, da se mi Duhu Svetom stalno molimo. Jer um, osoba je Duh Sveti, to nije predmet, to nije vjetar, to nije jezik, to nije nit voda, nit golub, ili ne znam kakvi već plamen, kakvi već uh, simbola uh, imamo za Duha Svetog. On je osoba. On je osoba koji ima osjećaje, koji ima, uh, koji isto tako lako uvrijedljiv, uh, osjetljiv, a isto tako silan i moćan i nema takve sile na zemlji koja je ogromna i moćna kao sila Svetoga duha. I dobra vijesti u tome, dragi prijatelju, da ta sila živi u tebi. Taj Boži duh i moć njegova se nalazi u tebi. Kaže tamo jedan, kako se zove, priručnik za krštenje odraslih, kojeg sam čitao, kaže... Mi kad primamo sakramente, krštenje i potvrde, primamo istog onog duha i silu njegovu kao apostoli na pedesetnicu. Znamo što se tada dogodilo na pedesetnici. Spušta se duh, dolazi taj silni vjetar, uljeće, izljeva se po svima, i svi počinju govoriti u novim jezicima. Svi dobivaju dar molitve u jezicima. Kako dolazimo do toga stanja? Kako dolazimo mi do pedesetnice? Duboko sam uvjeren da svatko od nas treba i Bog očekuje da molimo za vlastitu pedesetnicu. Ako nisi doživio pedesetnicu svog života, brate i sestro, na koljena, na koljena, koljena dolje, srce gore, digni ruke, otvori srce i vapi da se pedesetnica dogodi u tvom životu. Što se tada događa? Događa se izljev svetoga duha. Uh, Isus je rekao učenicima 50 dana ostanite praktički u molitvi. Nije rekao 50 dana, ali je rekao sjedite u stvari zajedno, molite i čekajte obećanje od ozgo. Ta zapovjed i dan danas traje i ta Isusova riječ i dan danas je aktualna. Ona nije prestala vrijediti. Isus nije dokinuo darove duha svetoga. Što se približavamo kraju vremena ili kraju vremena, darovi duha svetoga bi trebali biti sve jače i jače i više očiti u našim životima, a ne manje. Često se zna čuti iz crkvenih krugova, nažalost, tim ću se danas malo isto pozabaviti, kako priječe da se govori u jezicima, da se tumače jezici, da se izriču proroštva, da se moli za bolesne, da se polažu ruke na bolesne, da se izgone zli duhovi e, i kaže da to ne treba i kaže najizvrsnija ljubav i ljubav je najvažnija, a ne ovo. Isus nikad nije rekao da je ljubav najvažnija i da darovi duha svetoga ne smiju postojati, da ih treba odbaciti. To je samo jedno čisto neznanje koje upotreba, upotrebljava za duh. Dragi prijatelji, mi se trebamo bazirati na Božjoj riječi, ne na tom što kaže određeni svećeni koji sam nije upućen, nego što kaže Božja riječ i što kažu dokumenti crkve. Ja to stalno ponavljam i stalno ću ponavljati. Jer želim svima nama usmjeriti pogled na istinu. Istina je Božja riječ, istina su dokumenti crkve. Svaki onaj koji je kontradiktoran tome nije od Boga. Ja moram to tako reći jer njega upotrebljava đavao da usporava stvar Božju, da gazi duha. Imamo isto tako duhovnika koji se suptilno trude kako će obezglaviti isto tako duhovne osobe, lajke, svećenike koji služe u darovima duha svetoga. Onda im rade iza leđa, traže im bilo kakvu dlaku u jajetu, samo da bi se bacila ljaga i kako bi se dokazalo kako oni imaju pravo, a kako ovaj tamo karizmatik ima krivo. I ja pitam takve, što se napravio s tim na kraju krajeva, da samo možeš sablazniti nekoga kad tako stvari radiš umjesto da se svi svećenici otvore duhu svetom, otvore pedesetnici, da budu kršteni svetim duhom i da pođu živjeti u duhu isto tako kao svi pomazanici, <gled> u ovom smislu mislim pomazanici, oni koji su pneumatoforosi, kroz koji Boži duh govori, kroz koji Boži duh liječi, iscijeljuje, e tad bi naša crkva izgledala i tekako moćnija. Jer, braću i sestre, Isus vidi takvu crkvu, Isus ne vidi crkvu teologa, Isus ne vidi crkvu časnih sestara, Isus ne vidi crkvu biskupa posebno. Crkva je jedan organizam e, u kojem sve to mora biti e, zajedno uključeno. To vam je kao da dobiješ jednu super lijepu tortu i sad se unutra u toj torti voće pođe slađati sa, sa kremom. Šta ćeš ti kremo u ovoj torti, voće je ovdje, voć je ovdje najvažnije. Onda šlag pođe. Na, na, na voće. Šta ćeš ti voće, banane, izlazite van, u ovoj torti treba biti šlag. E, ja vam samo pokušavam simbolički objasniti što se događa i u crkvi, kada jedno tijelo protiv drugog nasrće u biti samo govori o određenoj nezrelosti i neznanju. Radi se o određenoj nezrelosti i neznanju znači kad vidiš da neko napada na nekakvu crkvenu službu ili nekog božjeg službenika bez nekakvih jasnih argumenata i znanja to je samo znak nezrelosti i in znanja. Znači, potrebno nam se informirati, znat Božju riječ, znat dokumente crkve i onda takve stvari banalne nećemo više raditi. I onda dolazi do toga da se banane svađaju sa naranđama u torti. Da li to meni ima poslije smisla koji to jedem, da to gledam, to je totalno bolesno, to je totalno nesmisleno, totalno glupo. Tako i pred Bogom, prijatelji, kada mi pođemo puhati jedni na druge, šta ovo, ne treba to, ne treba polagati drug, ne treba moliti u jezicima, ne treba prorokovati, šta će te gluposti, treba samo se moliti gospi, treba samo ići u svetište svetog Josipa ili, ili, takve stvari. To, su, to dolazi do takih dječjih bolesti, to su dječje bolesti. To je samo znak nezrelosti naše crkve, u biti ne, crkva kao crkva je zdrava sama po sebi, Bog ju je super smislio, ali mi unutra patimo od određenih bolesti od kojih od koji bi trebali početi ozdravljati e, braću i sestre odnos sa isusom e, ozbiljnost svaćanja sakramenata svaćanja božjih riječi svaćanja dokumenata crkve e, daje nama određenu zrelost tada mi ulazimo u crkvu postajemo dio crkve i počinjemo tek preuzimati određene odgovornosti koje nama Bog želi dati. Dok god se mi svađamo u toj crkvi i govorimo ti ne trebaš, ovo ne treba, najvažnija je ljubav, najbolji su neokatekumeni, najbolji su ovi, najbolje samo u Međugorje, jedino gospa, samo gospa, samo sveti osim. Ja kažem svima vama, još uvijek ste djeca u duhu, još uvijek ste bolesni i treba vam lijek i treba vam znanje treba vam informacija i treba vam dokument crkve, treba vam Božja riječ tek kad braći i sestre uđemo u dubinu, u pravu molitvu, nama Boži duh počinje davati mudrost. Danas ću isto govoriti o karizmi mudrosti, riječi mudrosti. Tada počinješ gledati iz Božih očiju na crkvu, a ne iz svojih očiju koje mogu biti zaprljane tvojim osobnim grijesima, neznanjem, neinformiranošću. Onda počinješ gledati svoje ljudske perspektive i tumačiš stvari u crkvi što na kraju izgleda bolesno, nezdravo, totalno, a u biti kad duboko ulazimo u molitvu, ulazimo duboko u Božju riječ, Božju riječ samo stvar sma, smatramo doslovno za riječi koju moramo prihvaćati kao Božju za nas, to da ćemo lako vidjeti. Gdje griješimo i gdje ne griješimo. Kad Božja riječ postane autoritet u našim životima, tada ćemo početi funkcionirati u daru mudrosti. Dar mudrosti ili riječi mudrosti, to su riječi božije. To su riječi božje. Onaj koji je od Boga, znači koji je s Bogom, taj govori riječi Božije. On ne može govoriti lupetat ljudske bedastoće i gluposti. Zašto? Boži čovjek mora biti pun. Božje riječi. Tada govoriš riječ mudrosti, tada govoriš riječ Božju. Tada ti božji duh daje isto tako razumijevanje za određenu situaciju, za određeni problem u kojem se nađeš ili određena zajednica. I Boži duh ti da riječ mudrosti kako to najljepše posložiti. Onako gledaš kako Bog gleda. To je ta karizma riječi mudrosti koja funkcionira jednostavno. Ali, braći i sestre, do takvih darova dolazi se čitanjem Božje riječi, proučavanjem crkvenih dokumenata i molitvom svakodnevnom, prebivanje sa gospodinom, prebivanje sa Božim svetim duhom. Tada Boži duh jednostavno kroz tebe otvara tu karizmu i počinješ uviđati, mudro gledaš, mudro gledaš na stvari, mudro gledaš na crkvu znači ovako, imamo, kaže, različitost udova jedinstvo tijela, govor je u, u 12. 12. poglavlju prve postanice Korinčanima. Doista kaže kao što je jedno tijelo, a ima mnogo udova, a svi udovi tijela, premda su mnogi jedno su tijelu, tako i Krist, jer jednim duhom mi smo svi kršteni u jedno tijelo, bilo židovi, bilo grci, robovi ili slobodni, svi smo jednim duhom napojeni. Kaže ovako, jer ni tijelo nije jedan ud nego mnogi. Ako reče noga, zato što nisam ruka, nisam od tijela, zar zato nije od tijela? I ako reče uho, zato što nisam oko, nisam od tijela, zar zato nije od tijela? Kad bi sve tijelo bilo oko, gdje bi bio sluh? Kad bi sve bio sluh, gdje bi bio miris? Ali eto, Bog postavi udove svaki od njih u tijelu kako je htio. Evo, vidimo otprilike tu sliku koju sam htio dočarati, da crkva, mora imati tu lepezu karizmi, lepezu darova koji, koji rese crkvu. A neki misle da takvi darovi i da takve službe blate crkvu. Opet, samo kažem, problem je neznanja, neinformiranosti i neosviještenosti u Božoj riječi o službama u crkvi. Darovi karizme Duha Svetoga su nadnaravni darovi. To nije nešto što se nauči. To nije nešto što ćeš ti sad gledati u nekoga i haha, sad ću ja to naučit kako on radi, pa ću i ja tako raditi. Možeš biti potaknut nečijim svjedočanstvom nečijim životom nečijom službom a da li će ta tvoja služba postati aktivna da li će bog u tvojoj službi djelovati da li će se izlijevati pomazanja, to ne ovisi o tome dragi prijatelju nego tu moraš oderat svoja lijepa koljena da postanu bijela da postanu tvrda da ti čašice puckaju do hodaš da ti ruke utrnu od boli koliko ih držiš podignute ka gospodinu, da ti je Biblija doslovno pročitana i desetak puta, da si upio Božju riječ u sebe, tada počinješ oslobađati tu silu. E, Zašto to govorim? To je znači zagledanost u gospodina. Moramo biti znači e, zagledani u Isusa cijelo vrijeme, u njegovu riječ, u njegovu osobu, u njegovu bit, u njegovu službu i, i u njegovo poslanje i vidjeti da on to poslanje ostavlja danas nama. Svaki onaj koji se zagleda u gospodina dovoljno dolazi do te spoznaje da tebe gospodin isto tako šalje da budeš njegov apostol. Amen. Ti si pozvan biti apostol Boži. Jedini problem se ne osjećaš apostolom Božim je staj što nisi dovoljno zagledan u njega. Ne znaš dovoljno riječ, nisi dovoljno u molitvi, jednostavno ta riječ tebi ne progovara, Boži duh te nije upoče upotrebljavati, niti te šalje niti te šalje. Imaju oni koji su došli do tih spoznaja, došli su do toga, ali još pomazanje nije oslobođeno na njima. Još gospodin nije dao dekret, nije ti dao papir i kaže ja te sad upomoć, uponomoćujem i u moje ime sada ideš propovjedaš, liječiš oslobađaš činiš čudesa činiš znamenja e, gospodin nama to želi dat ali braće i sestre e, to ne pada s neba to ne pada e, kao, kao sa stabla kruška i padne ti u džep nego moraš se sam potruditi oko tih stvari da budeš e, Delegir, delegiran od svetoga duha mora biti prokušana tvoja vjera i tada se primaš u jednu apostolsku službu. To danas govorim iz perspektive danas, kako bi to danas izgledalo i kako doći do tih stvari. Mnogi su pozvani mnogi, mnoge, mnoge Bog zove, mnogi padaju na kušnjama, na testovima, ne izdrže kušnju, odustanu i onda krenu iz početka, otkazuju ugovor sa Božim duhom, treba osuškivati svoje srce i ako osjećaš da Bog zove, onda ideš do kraja onda nema stajanja, ne odustaje, pa koliko god da godina imaš, uopće nije bitno, znam, mnoge da su krenuli, stali su, i sam sam kretao i stajao, gospodine, hoćeš li me ikad upotrijebiti, nećeš ikada, pa hoću sad, pa neću, pa odustajem, ali treba se svejedno vraćati na staru postavku, gospodine, želim ti služiti, iskoristi me, darujem ti moje srce, darujem ti moj život, predajem ti moje tijelo, moje misli, moje oči, moje usta, moje ruke, upotrebljavaj me kako god želiš. I evo, Ključ je do toga, da dođemo do toga, zagledani u gospodina, ustrajeni u molitvi, ustrajeni u proučavanju riječi Boži, ustrajeni u proučavanju crkvenih dokumenata. I znaš šta? Onda ostane ti samo to da čekaš. Čekaš svoj dan kad će te Duh Sveti pomazati i onda ćeš vidjeti samo da krećeš i da, i da se oslobađa Božja sila preko tebe. Evo, to je ključ do, do, aktivacije, recimo, karizmi, do aktivacije darova duha svetoga. To ne znači dalje da smo sveti. To ako se neko služi darovima duha svetoga, nazivamo ga ovako karizmatikom, to ne znači da je to svet čovjek. To su darovi. To su darovi. A mi često želimo vidjeti plodove. I onda kažemo, aha, vidi kakvi su mu plodovi. Prijatelju, dar je dar to dobiješ sad, a plod, na plodu radiš, e, plodovi na tvojoj njivi, to, to ne pada preko noći, nego ide sjetva, ide ovo, ide priprema, ide obrada, tla, e, pesticidi, ne znaš, pricanje sa čim sve ne, e, čekanje, i tek onda, mic po mic, dolaze plodovi. Znači, nad plodovima treba raditi da bi se vidjeli, a ne očekivati ih odmah. A darovi, darovi se aktiviraju e, odmah u biti darovi kad se aktiviraju, aktiviraju se i ti tu ne možeš ništa. A takva osoba može imati i loše plodove u svom životu. To ti je isto tako kao da ispod, ispod Borića, ispod Jelkice za Božić ti dobiješ, dobiješ određenu lijepu stvar, dobiješ Bibliju, na primjer, za poklon, ali to ne znači da si ti potom daru sad postao znan, poznavatelj Bože riječi. Ti si samo dobio dar, a s tim darom trebaš surađivati, trebaš se izgrađivati i karizma te treba posvećivati. Znači, služenjem mi se posvećujemo i radom na sebi, rad u kreposti, borba u kreposti, dolazimo i do plodova Svetoga Duha. Često se znači to zna isto tako spočitavati, a ovdje nema plodova duha. O, plodovi su najvažniji, a nisu važne karizme. Karizme su u biti očitovanje nadnaravne božje ljubavi crkvi a tvoja dobrota i tvoja dobra djela i tvoji plodovi su jednostavno više tvoj doprinos ali čovjek ne spoznaje boga kroz to što ti imaš plodove duha što ti imaš radost to što ti je miran strpljiv blag dobar vjeran krotak tu neće neko spoznat Boga, ali kad ti položiš ruke na nekoga bolesnog i kažeš u ime Isusa Krista oče, neka ova bolest nestane iz ovog tijela i čovjek primi iscijeljenje, tada taj čovjek doživljava nadnaravnu ljubav Božju. A ne doživljava ljubav tvoju, ne doživljava tvoju dobrotu. A prijatelji, nama je treba biti bitno da se očituje Božja ljubav, a ne da se očituje moja ljubav. Jer moja ljubav danas ima, sutra ako me neko naljuti, vidiš da je nema. I ako naletiš na mene kad sam ljut, možeš svašta čuti iz mojih usta. E, to je čovjek. Nemamo tu šta krit i nemamo se tu šta šminkat ni uljepšavat. Treba jednostavno biti ono što jesi čovječe, ne glumiti isto tako nekakvu napuhanu neku pobožnost i napuhanu neku svetost. To ne postoji. To je isto ropstvo djavolsko koje treba raskrinkavati. Treba biti sobom. Ako si srdit, imaš problem sa sržbom onda treba, treba prijatelju, da zaroniš u svoje srce i gledaš gdje je uzrok te sržbe. i jednostavno da iscijeljuješ srce, a zloduhu sržbe da zapovjedaš da te napusti. To se tako liječi. I tek onda kad iziđeš iz te srđbe, vidiš da više ne patiš u toga, vidiš da si normalno, da si slobodan od toga i tu je lijek. Jer Bog hoće nas da smo autentični, da se darovima služimo uh, slobodni i autentični i grešan i ovisan možda o nečem i uopće nije važno. Sve te to može snaći, a možeš primiti darove duha svetoga. Tu uopće nije blokada da, da budeš obdaren karizmama. Nego blokadu mi sebi sami stvaramo u glavi, u stvari Djavo, i govori ti si ovakav, nisi ovakav, moraš biti onakav, moraš imati plodove, moraš biti krepostan. E tek onda ti možeš da služi darovima Svetog Duha, u biti je to sve krivo. Jer Bog je sam rekao, to je dar karizma, kariz, nezaslužena milost. Znači karizmu nezasluženo primaš radi izgradnje crkve. A ono što je ključno je da čezneš. Mnogi ne primaju darove jer ne čeznu. Zašto ne čeznu? Zato što ne znaju da u Bibliji piše vruće čeznite, e, nastavite da imate darove za izgradnju crkve. Jer to njima zvuči ta sasvim abstraktno, daleko, pretjerano, šta ću ja u tom, nije to za mene. I većina nas ne prima darove duha svetoga zato što nismo podložni Božoj riječi. Znači, mi nismo podložni gospodinu podložan gospodinu je onaj koji je podložan svetom pismu, koji je podložan nauku crkve. To je podložan čovjek. To je pokoran čovjek. A gospodin tamo negdje govori, onaj koji je pokoran Bogu, njemu se daruje sveti duh. Njemu se daruje znači milosti svetoga duha. Karizme svetog duha se izljevaju preko takvog čovjeka. To ne možeš izmoliti, položi ruke na mene, pa da sad i ja isto tako krenem prijatelju, to dolazi iz tvog odnosa s gospodinom, iz tvoje sobe, iz svojih zatvorenih vrata, iz tvojih molitava, iz tvojih iščitanih Biblija, iz tvojih plakanja i revnovanja, ridanja za Božim svetim duhom i za služenjem. I tu, braće i sestre, Bog nas neće odbijati. Gospodin je rekao, onaj koji hoće meni služiti, počastit će ga moj otac. I tamo gdje sam ja, i tamo će biti moj sluga. Aleluja znači za tebe su otvorena vrata prijatelju da uđeš u darove duha svetoga da izgrađuješ crkvu da se služiš tim nadnaravnim aparatima a ne naravnim svojim što rekoh već dobrotom svojom nježnošću pažnjom nego da se služiš silom svetoga duha ta sila nije naša nego je odozgo od to je odozgo od sila Imamo tri kategorije darova ili tri kategorije karizmi koje ću sada nam brojati. Imamo darove otkrivenja, to je prva kategorija. Imamo darove sile, to je nadnaravna sila, udar sile kroz nas, preko nas. Sila Svetoga Duha udara i doslovno čini preobražaj. I imamo govorne darove. To su darovi koji idu kroz naša usta m, i koji se tako očituju. Znači, darovi otkrivenja, to su riječi mudrosti, drugi je riječ spoznanje ili riječ znanja i treći dar jest razlikovanje duhova. Karizma razlikovanja duhova ili razlučivanje duhova. Riječ mudrosti. To sam već kazao na početku da je to taj dar kad ti postaneš zagledan u Boga, živiš s Bogom, misliš samo onako kako Bog želi. I onda kad se pojaviš u određenoj situaciji, tebi će samo misao Božja doći i znaćeš što treba reći, znaćeš što je rješenje i napravit ćeš onako kako Bog želi da uradiš. Riječ mudrosti i riječ spoznanja ili znanja usko je vezana jedna s drugom. Ti recimo sada, sad ću se prebaciti od na riječ spoznanja ili znanja. Češće je to kada molimo za nekoga i ne vidimo recimo uzrok nekoga problema i moleći za neku osobu duh sveti ti može pokazati uzrok, ne znam abortus ili nepraštanje i, i ti sad što će s tom, s tom informacijom mudrost će ti nalagat sljedeće pogledaj jel osoba spremna i sposobna da se sad suoči s tom situacijom. Može biti osoba silovana, na primjer. E, I treba vidjet sad hoćeš li ti toj osobi staviti tu svoju informaciju po riječi spoznanja koja je došla i reći ti si silovana, imaš problem, ali moraš paziti, tu moraš pitati svetoga duha, duše sveti. Jel ta osoba sad sposobna i spremna da se svojim suočava? To znači Suranja, da, da riječi mudrosti i riječi spoznanja. Znači, kombiniramo te, te, te darove. Znači, kombiniraju se darovi. Teško je to na neki način sve odvojiti. Jer kad pomazanje djeluje kroz tebe, kad Boži dug kroz tebe djeluje, to ide sve automatski. Sad je ovo sve filozofski pokušavam nekako obrazložiti, da vam bude lakše i jasnije, ali nećemo to u suviše pomoći ni u praksi. Jer praktički to se događa automatski. Jer ti kad si u pomazanju, jednostavno te karizme, ti darovi sukladno su rade paralelno jedna s drugom i kako bi se objavila Božja slava i kako bi se toj osobi pomoglo. Znači, služenjem, znači, darovi se vidite aktiviraju kada služimo drugim ljudima. Znači, bitno je Bitno je izgrađivati crku, tom služe karizme. Ne da ja imam sada neku karizmu, pa sad sam ja baja i, i, i glavni, i sad se sve oko mene treba nešto pitat, svi mene moraju ugledat, sve u mene, meni moraju pljeskat. Braće i to je kriva, krivo svaćanje, isto tako molim sve one kada vide nekog tako karizmatika, nekog obra, obdarenog, da, da ne prilazite takvim osobama kao bogovima, kao, kao nekakim gurujima, kao nekakim, nešto pretjerano važnima to su samo službenici to su samo ljudi koji isto tako griješe koji ti što griješiš ali mu je bog dao određenu službu dao mu određenu službu i jednostavno on u toj službi sada cirkulira i služi Bogu i tu se ništa više ne događa. A Bog se samo očituje preko takih osoba. Bog želi djelovat preko nas, zato nam daje karizme, zato nam daje darove, da budemo otvoreni, da ih primimo, da ih aktiviramo i jednostavno da se Bog preko nas može proslavljati. Znači Bog je odlučio da se proslavlja kroz karizme, kroz darove otkrivenja, znači riječ mudrost, riječ znanja i razlikovanje duhova. Znači te ta tri dara, te tri karizme često funkcioniraju zajedno. Ma praktički sve karizme često funkcioniraju zajedno i surađuju jedna s drugom. <kuh> znači imamo osobu ispred nas za koju molimo i i recimo onda ako ima određeni demonoloških prisutnosti tu, tada ta karizma razlikovanja duhova se aktivira i kao da nam nešto isto tako sugerira o kojem se duhu može raditi um, zloduhu kojim se može raditi koja priječi to oslobađanje te osobe ili koji se demoni nalaze u toj osobi to isto tako ide spontano znači ide spontano i sva tri dara zajedno praktički surađuju jedno drugog isprepleću i ne mogu jedan drugoga isključiti zato što su potrebni a to je boži duh praktički koji djeluje kroz toga koji poslužuje koji se služi karizmama Znači, to razlikovanje duhova isto tako možemo primjenjivati na širem području. Kad molimo za određenu osobu, kad molimo za vlastiti naš problem, kad upademo u problem, onda molimo isto tako, oslanjamo se na tu karizmu razlikovanja duhova, da nam duhu sveti pokaže u kojem se duhu radi tu, kojeg duha mi moramo se odricati, kojem duhu trebamo osobno zapovedi tako osobno mene taj duh tlači, da napusti mene, jer da odstupi od mene, jer ja moram se s njim suprotstaviti, moram mu se suprotstaviti, kako Sveti Pao kaže, oduprite se djavlu, pa će pobjeći od vas. Nije rekao, idite nekom pa, pa, pa da vam pomogne, pa će djavo pobjeći od vas, nego oduprite se. Znači, ti se trebaš sam oduprijeti. Djavo, braći i sestre, nema snagu. On je stvorio sliku o sebi, u našim umovima, da je ogroman, da je prestrašan, da je premoćan i da će nas satr, da, da ga se trebamo bojati. A u suštini, Bože riječ govori da je on maleni, da je jadan, da je već poražen, da je već ponižen. I onaj koji je primio duha svetoga, da taj dominira nad zlim duhovima. E, znači, ti koji si primio duha svetoga, e, ako si doživio krštenje svetim duhom, tada shvati i moraš upoznati taj svoj autoritet koji ti je gospodin dao i shvatiti da imaš vlast, da imaš vlast nad đavlima nad u svom životu. Ne kažem da imaš vlast nad susjedovim đavlima nego imaš vlast nad njima ako tebe osobno muče to često ponavljam, da ne dođe do nesporazuma, da sad ti koji si pero, ideš sad moli za stevu koji je tri ulice dalje, koji misliš da ima zloduhe, pa staviš ruke na njega, pođeš ga gonit, goni djavle iz njega, možda ti čovjek uh, uh, opali šamar zbog toga, jer radiš nerazborito, radiš, nisi postan od svetog duha, nisi delegiran da takvu službu vršiš, zato ti treba duhovnik, zato ti treba isto tako posebna prokušanost i onda ćeš biti poslan. A mnoge Bog želi poslati, želi delegirati, želi osposobiti isto takvom silom da se služimo uh, silom Svetoga Duha, jer na taj način se očituje Bog. Znači, kroz karizme se očituje sam gospodin kad vidiš da neko ima neku karizmu, Bog djeluje, to znak znači da je sam gospodin na djelu, Sam gospodin je na dijelu kroz određenu osobu. I to nije za svece. Da razbijemo još jedan mit, to nije za svece, nego je karizme su za grešnike. Ali te karizme tebe trebaju početi posvećivati, počete uvoditi u plodove duha svetoga. Ne odmah u plodove, jer ne možeš odmah plodove brat, nego ćeš tek s radom, sa vježbanjem, sa proučavanjem, rastom u poniznosti, rastom u svetosti, počet će se očitovati i kreposti određene, znači i plodovi svetoga duha. E onda je tek ta slika preljepa. Onda je tek ta torta ukusna i zdrava kad se ne svađaju u njoj ni banane, ni jabuke, ni šlag, ni, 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 taj, ni ta krema. Onda je to jedna kompletna priča i takva crkva treba izgledati. Isto tako sa puninom darova Duha Svetoga, isto tako sa svim drugim službama, koje ću isto tako kasnije spomenuti, koje su isto tako karizme u crkvi. <laughs> ok, to je bila e, prva kategorija darova, darova otkrivenja. Znači, riječ je mudrosti, riječ spoznanja i razlikovanje duhova. Onda druga kategorija jest darovi sile. Darovi sile, karizme sile, znači gdje se očituje karizmatska vjera, kar, kar, karizma vjere, e, darovi ozdravljenja ili iscjeljenja i darovi čudesa, karizme čudesa. Ok, to su opširne teme i o tom bi se moglo puno, puno govoriti, pogotovo. Oni koji su iskusni u služenju mogli bi kako puno pričati o tome. Ovako, samo ćemo se više manje površinski dotaknuti i nadam se da će to biti poticajno, da se to bolje shvati i da se pođe na tim stvarima isto tako moliti i raditi, jer Bog hoće svoju crkvu probuditi, dragi prijatelji. E, crkva spava, u, velik, u velikom slučaju crkva spava, vjernice ne idu na mise, vjernice se ne ispovjedaju, zato što Božije manifestacije fali, fali nam Božijeg duha, fali nam intervencije svetog duha, fali nam straho poštovanja prema Bogu. Uh, jednostavno taj termin isto ta dar straha božje kao da je nesto kao da ne postoji sve neka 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 uh, uštogljenost. a to je samo znak da nam nedostaje sveti duh da pomazanje svetoga duha nedostaje. A kada se oslobađaju karizme, onda se oslobađa i to pomazanje, onda gledamo živoga Boga na dijelu i jednostavno onda naša vjera isto tako počinje rasti. To nam treba. I zato ja ovu biblijsku školu vodim i ova predavanja držim zbog toga da, da osvijestimo te stvari. Da se probudimo, jednostavno da, da živimo sa živim Bogom danas. Ne sa nekim Bogom koji je bio prije 20 godina. Kaže, prije 20 godina Bog me ozdravio tamo. A šta je bilo nakon 20 godina? Je li Bog išta učinio poslije toga? Nije. E to je problem tvoj, znači ti se trebaš probuditi na osnovu toga i aktivirati se isto tako negdje u službu Bogu. Možda nećeš biti neki ultra turbo karizmatik, ali određenu službu od Boga možeš imati, gdje ćeš Bogu služiti, gdje ćeš vidjeti da Bog isto tako djeluje. Jer ti si isto tako biser, ti si isto tako kapacitet da primiš Božijeg duha i da se Bog kroz tebe očituje. Kaže sveti Pavao, svakom se daje očitovanje duha svakom. A taj svatko si i ti. Amen. U ti svatko pripadaš i ti. Samo trebaš naći, otkriti koje karizme Bog ima za tebe. O tom se samo radi. O tom se samo radi. Ok, druga skupina darova, imamo karizma vjere. Karizma vjere jest jedna luda vjera koja te uhvati u određenom ludom trenutku da se može dogoditi određena luda velika Božja stvar ili Božje čudo, amen tipa kad su Petar i Ivan išli na molitvu ispred rata je sjedio čovjek koji je bio uzet nepokretan od svoje mladosti, čini mi se da je tako rođen i kaže Petar vidje da ima vjeru u spasenje i onda mu daje ruku i kaže ustani i hodaj ali Znači, to je ta luda vjera. To je, znači, riječ spoznanja je došla, znači, on će ozdravit, on ima vjeru u spasenje, ima vjeru u ozdravljenje, to mu je bilo odozgo dano, primio je tu informaciju odozgo, a luda vjera je bilo to, da mu pruža ruku i kaže ustani i budi zdravi. Čovjek bi zdrav. Amen. Znači, vidimo, više karizmi je profunkcioniralo u isto vrijeme. Duh Boži mu je objavio to, on je u to povjerovao i u vjer je iskoraknuo da napravite ludi korak. A šta da je on uhvatio njega za ruku i rekao ustani, ovaj ostane sjediti, vuče ga, vuče ga, možda bi mu još ruku iščasio. I bi budala pred njim. Znači, vidimo, karizma vjere je ta koja ide u ludu, u ludi jedan rizik. Ali kad se ta karizma aktivira, ti znaš da se to događa. Tu nema dvojbi, ti ideš i gineš i spreman si se osramotiti, spreman si među krokodile ući, kad se takva vjera, kad se takva karizma aktivira, o toj se karizmi radi. To je ta vjera, braću i sestre, koja nama i tekako svima nedostaje u našim životima. Ukolikim se problemima nalazimo, ukolikim se bezizlaznim situacijama nalazimo, a ključ je možda da uđeš u vjeri, u određenu tu stvar, da napraviš određeni korak vjere i jednostavno ćeš izići van iz toga problema. Vidimo, svi potom trebamo biti karizmatici u tom smislu da se koristimo tom karizmom vjere. Bog od nas ne očekuje sada da idemo i da budemo ko sveti pavo od svih nas. Mada od većine siguran sam da očekuje da svih nas vidi da propovjedamo evanđelje, od svih nas očekuje da smo, da smo u duhu stalno, da molimo za bolesne, da molimo za one koji su uh, uznemiravani zlim duhovima, ali se mi toga bojimo. Ali Bog nas tu vidi, Bog nas tu očekuje i nuka nas, a mi nikako da se pokrenemo. Evo, to je isto znači znak da još trebamo raditi na sebi, zato što je Božja riječ to reka. Darovi su za crkvu i svakome, u crkvi se daruje očitovanje duha na njegov određeni način. Trebaš se pitati gdje se očitovanje duha vidi u mom životu. Ako se ne vidi nigdje, znači da se ne nalaziš tamo gdje se trebaš nalaziti, nisi u Božjoj volji i mrdaj se s tog mjesta. Vapi s duhom svetim, vapi da te gospodin dotakne, da doživiš krštenje svetim duhom i da uđeš u određene svoje, da se oslobode u tebi određeni karizme i darovi koje Bog želi ti dati on kaže da čeznemo za tim iskustvom, da čeznemo za darovima. To je Božja volja za nas. A do nas je što ćemo. Možeš mene slušati večeras i reći dobro je opet govorio, a po tom pitanju nećeš napraviti ništa. Bolje se, bolje se, onda isključiti nego, nego da ti riječ koju čuješ, koja ti je poticajna, koju vjeruješ da Bog govori, a ti o njoj nećeš učiniti ništa. A mogu samo reći, dragi prijatelji, tada ćemo odgovarati odgovarat ćemo Bogu za one poticaje koje nismo htjeli primiti u naš život. Tako je, odgovarat ćemo za poticaje koje nismo htjeli primati u svoj život. Tako da slušanje dobrih propovjedi ima svoju cijenu, a kad tad pred Bogom ćemo se vidjeti i vidjet ćemo kako, je Bog, kako Bog na to gleda. Ja isto tako svaćam kad pročitaš riječ Boži i ona progovori tvom srcu. I ako je ignoriraš, Bogu ćemo dati račun za to. Jer ti je živi Bog htio reći. Bog ti je živi govorio, a ja ignoriram, odbacujem, neću gospodine, odgađam, kasnije ću. Braći i sestre, treba uvijek se kajati zbog toga i uvijek ispovijedati to i molim gospodine, daj mi sada da mogu čuti tvoju riječ, da čujem tvoje poticaje i da odgovorim na njih. I molim te da odgovorim na njih jer sve na kraju milost Božja i tvoja vjera i to što smo u crkvi, što se molimo i što sad mene slušate, molit ćemo se skupa, braći i seste, to je sve djelovanje Božije, to je sve milost Božija. Nitko od nas ne može se skupiti oko Boga ako Bog sam nas ne zove, ako nas sveti duh sam ne poziva. Ne može se to događati. Zato trebamo biti zahvalni na svemu šta god, da imamo veze s vjerom, s crkom, sa obraćenjem, sa tim da ideš svaki dan na svetu misu, svaki dan moliš krunicu. Bogu zahvaljuj i na tom daru, jer i to je dar Boži. Kroz to isto Bog radi. Ali Bog itekako želi da idemo na višu ljestvicu, da podignemo se na viši nivo, jer nema stajanja u duhovnom svijetu, dragi prijatelji. Nema spavanja. Nema ja imam svoje, ja sam svoje riješio, ja sad znam. Nema počinjemo tada tonut nego gospodinu i kažemo idemo još, idemo još više, idemo još više molitve, idemo još više dobrih dijela, idemo se još više istančavati u duhu, još više biti u duhu, povećat sat molitve, povećat vrijeme molitve, povećat dobra dijela. Jednostavno se, to je askeza, evo to se naziva askeza, to su duhovne vježbe kad mi salno sebe vježbamo u kreposti. Stalno sebe vježbamo u kreposti i tada će i karizme biti čišće, tada će i karizme biti pročišćenije i naš će život kršćanski izgledat onda poticajno nekom ko nas gleda sa strane. I jednostavno naš život tada ima silu u sebi Božju da privlači nevjernike crkvi. To isto tako Božja volja za nas, ali to je rad, to je rad, dragi prijatelji. Vjera naša nije spavanje, vjera naša nije samo nedeljom otići na misu, ispovjedi se za Božić uskrs i griješi, pa do, idućeg, do, idućeg, do iduće fešte. Ne, prijatelji, to se tako ne smije raditi. To je neodgovorna po meni bi smatram da bi crkva isto trebala tu podistu jednu ljestvicu, bar što se ti ispovjedi tiče, da to nije samo jedno-dva puta godišnje, jer, jer šta ako dođe u vrijeme ljeta, dan gospodnji, a ti računaš i ćeš se za Božić. I di ćeš onda? Kome ćeš se onda pravdati? Rećeš, pa tako, su, tako mi svećenik rekao. Nemoj to sebi dopustiti, dragi prijatelju, jednom mjesečno ispovijedaj svoje grijehe, to je jedan minimum, jer ne smijemo dopustiti da nas zadesi bilo šta, jer mi dok živimo i u grijehu, isto tako, djavo ima pravo na nas. E, mi kad bi bili svjesni toga da, da po... po našim vlastitim trajanjem u grijesima teškim, mi možemo postati uznemiravani od džavla, možemo postati posjednuti od demona. Božja milost nas toga drži i čuva. Bog samo nekima dopusti da, da demoni tako uđu u njih, da nam pokažu svima nama, vidiš, ovo je najčešće zbog grijeha vlastitih. Oče, općenito jest zbog grijeha, niko ne pati takvih stvari ako grijeh nije u pozadini. Bog samo nekima dopusti da nam pokaže, vidiš, ovako možeš završiti ti, ne budeš li se čuvao, ne budeš li bio sveto i zato đavo eh, ima isto tako jednu evangelizacijsku službu u crkvi bog namjerno htio da demoni postoje i da ulaze u ljude i da ih on izgoni i da ih mi izgonimo isto tako. Jer tu se budi vjera. Jer mi ga vidimo tako neku stvar, u nama se tad počinje buditi vjera. Ja osobno, moje iskustvo, kad sam prvi put se sreo sa demoniziranom osobom, ženskom, malenom djevojčicom, kad sam to vidio, vidio sam djavo postoji, šta sam iduće rekao, postoji Bog. Bože, pomozi mi jer me neko do ovoga zla treba spasiti ako mene napadne. Vidimo. Znači, đavo ima svoju službu u crkvi isto tako. I neka ga. A naš zadatak je da ga isprašimo iz crkve. Da ga istjerujemo u stvari. Evo, tom, služi, tom služi isto karizma, karizma činjenja čudesa. <tuh> ok, obratili smo malo dar vjere. Možemo sad govoriti malo o daru iscijeljenja ili darovima ozdravljanja ta karizma znači više služi na ozdravljanju ljudskih tijela, bolesti, ekstremiteta, gdje jednostavno molitvom kratkom u ime Isusa Krista molimo da određeni ekstremitet ozdravi ili da određena osoba ozdravi od te bolesti. Ta molitva ne treba biti duža od nekoliko sekundi, Onako kako vidite da ja molim kako mole i drugi službenici koji mole koji su u službi ozdravljanja to su kratke molitve jednostavno u vjeri kada govoriš da određena bolest u ime Isusa Krista izgubi svoju snagu i da napusti tijelo kad to govorimo u vjeri to se uvijek dogodi ne opet uvijek jer jer nije najvažnije ozdraviti od svake bolesti jer da je to tako onda bi ne znam, službenici ozdravljanja, koji služe službi oslobađanja, ispraznili sve bolnice i doktori ne bi trebali, ne bi postali, svi bi bili zdravi, nego bi oni postali liječnici. Bog isto tako govori, i liječniku mjesta daj i njega je Bog stvorio. Ali, znači, služba ozdravljanja jest više tako prisutna da mi imamo suosjećanje prema bolesnicima, da su osjećamo s njihovim bolima, da smo uz njih, da s njima molimo, da s njima isto tako i patimo, da osjećamo njihovu težinu. To je isto služba ozdravljanja. A Bog je taj koji će odrediti kada i kome će udjeliti to isciljenje i ozdravljenje. A naše da volimo bolesne, da ne bježimo od njih i da s njima molimo. Nekad dođemo moliti za određenu bolesnu osobu, a Bog možda želi izliječiti njeno srce od, od trauma iz, iz prije 20 godina. Nekad se tako zna ispostaviti jer tako nekad isto sa nekim svećenicima sam znao biti pozvan da molimo za neke ljude, neku manju grupu eh, teško su stanju, i onda se ispostavlja da mi molimo za iseljenje rana iz prošlosti, nešto davno što se dogodilo, a Bog baš želi to izlječiti, a ne ovu fizičku bolest. I osoba doživljava određeno oslobođenje, iseljenje srca, emocija, jednostavno se nešto pokreće kod njoj, a bolest zna ostati. A nekad bude obratno, nekad molimo za ovo, a Bog nekom ozdravi nekakav ekstremitet, ozdravi ili kralježnicu ili nogu, ili koljeno, ili... ili nešto sasvim drugo ili rame. jel vidimo, to je opet važno osluškivati Svetog Duha, oslanjati se na svetoga duha. Sve karizme jesu oslanjanje na Svetoga Duha. Sve naš kršćanski život, cijeli naš kršćanski život bi isto tako trebao biti usredotočen, dragi prijatelji na oslanjanje svetoga i vodstvo svetoga duha. Znači, moramo sebi osluškivati stano šta Boži duh govori, što Boži duh želi. Jednostavno, po, na te poticaje lagano odgovaramo. E, to se uči. To e, Uči se, znači, osluškivati Svetoga duha. Sve je to jedna cijela harmonija, sve je to jedan cijeli proces našeg obraćenja hoda za Isusom, meditiranje riječi, molitve i onda jednostavno koliko mi dugo provodimo vremena s gospodinom, koliko shvatimo da trebamo biti vođeni svetim duhom, toliko ćemo to osvijestiti i toliko ćemo se oslanjati na njega. A u tome, i isto tako, u toj cijeloj priči se aktivira i tada karizme svetoga duha. Evo, to nije, kako bi rekao sad, Imat karizme odvojeno od toga da budeš posvećen Bogu i da živaš zdrav molitveni život. Braći i sestri, to je vezano i to je jedno s drugim i tekako povezano i mora biti povezano, jer drugačije to ne funkcionira. Jer ima oni koji bi htjeli ne biti Boži, a htjeli bi imat karizme Božije. Vidimo isto tako tamo u izvještaju kad je onaj e, Simeon htio e, vračare, htio je karizme kao što ima Pavao, da izgoni djavle, da, da liječi a onda mu je ovaj rekao da, da, da je to prokletstvo da je, da je loše to što traži da je to simonija čini mi se je kupovanje milosti ne možeš kupiti takvu milost ta milost stječe se iz odnosa karizma jednako odnosa živim uskrslim Kristom. Sveti Toma Akvinski rekao, susret sa uskrslim čini od tebe karizmatika. Amen, aleluja. Neka njegova ta riječ bude evo, pečat na našim srcima. Što ti više srećeš uskrslog, toliko u tebi više sam uskrsli počinje aktivirati karizme da mu služiš. Um, tako da to je, to je ta praksa koja treba biti česta, koja treba biti. Um, ne, to ne smijemo izbjegavati jednostavno na taj način dolazimo do toga, iz tog odnosa, mi u tom odnosu možemo govoriti, gospodinu, gospodine, želim biti tvoj sluga, molim te za karizme, oslobodi karizme, oslobodi darove svetog duha u meni, želim ti služiti, želim biti onaj preko kojeg ćeš ti djelovati. I to je dobra molitva, to nije loša molitva, to nije ohola molitva, to je čak poslušna molitva Božje riječi. Tad mi sami, gospodine nam sam daje savjete u svetom pismu, a mi te savjete njegove prihvaćamo i molimo onako kako on nama govori. E, I to je, braće i sestre, najbolji put i, i, i najbliži put do aktivacije tih svih darova. Ok. Znači, rekli smo malo o ludoj vjeri. Ja to kažem uvijek luda, karizmatska vjera, luda Abrahamova vjera. Idem u nešto što je rizik. Idem i riskiram u ime Božije. Oslanjam se na to što sad primam taj snažan poticaj i idem činim što mi ta vjera u tom trenutku nalaže. Ne znam što će se dogoditi, ali ja vjerujem da hoće. Darovi iscjeljenja, znači imamo unutarnje iscjeljenje srca ljudskih emocija, to je ono s čim se ja srećem, o tom mogu i govoriti. Često mi smo potrebi danas možda više psihologa i psihijatara nego ikada. To je zbog toga isto tako što se ne bavimo našom nutrinama, našim nutrinama, ne liječimo naše srce s Bogom. Ne molimo za iseljenje našeg srca, naših trauma, naših emocija. Jednostavno mi to guramo negdje po tepih i čekamo da to samo od sebe zacijeli. Rame, rane same od sebe ne zacjeljuju. Mi se samo s njima naučimo nositi, navlačimo određene maske na nas i određene mehanizme kako se ne bi one očitovale, ne bi se vidjele, ne bi krvarile i onda mi naučimo jednostavno tako funkcionirati u, u, u toj boli. A Bog hoće da mi odmah idemo u proces iscijeljenja. Znači, ako imaš određeni problem s nekim, neko te zlostavi, ovo, ono, uh, ugrožava, ti trebaš odmah ići u molitvu za iscijeljenje srca. Ako neko znaš da moli, moli odmah ideš tom čovjeku ili moliš sam za iscijeljenje svog srca, opraštanjem, blagostivljanjem. jer to su darovi iscijeljenja, znači naše nutrine, a često naša nutrina je isto tako povezana i sa tijelom. Ako mi nosimo u sebi određene bolesti, određene rane koje ne liječimo. i one u nama stalno krvare, u nama stalno žive, tu dolaze zli duhovi, nastanjuju se na nama, žive na tim ranama, vrište s tih rana, vrijeđaju druge ljude, napadaju i druge ljude preko tih rana i nama treba onda i oslobođenje. Znači vidimo tu je cijela tih paleta paleta darova koji nama trebaju tada da bi mi bili dobro, da bi bili ozdravljeni, da bi bili iscijeljeni, a na kraju bili i oslobođeni. Znači tako, kad bi molili tako, ne bi nam trebali psiholozi ni psihijatri, ali evo, pošto mi zaboravljamo tu službu, nekako ne idemo na, na, na takve molitve, onda jednostavno onda i te službe se moraju aktivirati da, da vidimo što nam treba. A Bog jedini može ozdraviti ranu tvog srca, ne može ozdraviti ni psiholog, jednostavno istina Božja, svjetlo svetoga duha te može iscijeliti. Zato bi bilo idealno, najidealnije kad bi Psiholozi, psihoterapeuti bili ljudi duha, ne samo psihologije, samo znanja koje se može načitati iz knjige, a ne mole za iseljenje rane dragi prijatelji, svi oni koji se bave tom službom, isto tako savjetam da bi tako bilo najidealnije da ti psihoterapeuti budu ljudi duha svetoga, koji imaju darove i karizme svetoga duha, tad će puno, puno bolji i brži rezultati biti i učinkoviti plodovi iscijeljenja u stvari u svima nama. Evo, znači, psiholozi i psihijatri isto su tako pozvani prvi u prvim redovima da budu ljudi duha i da imaju tu karizmu. U drugom redu, to je, znači, isto tako i lječnici. E, ono, š, doktore, što možeš napraviti, vidiš koliko je ograničeno, a onda bi trebao malo položiti ruke i u ime Isusa Krista moliti isto tako da Bog e, svoju silu pusti da iscijeli određene bolesti. E, na prvoj liniji ste vi, tako da bilo bi idealno kad bi to koristili. Čitao sam nekad davno prije tu knjigu kako bi neki liječnici isto tako bili kršteni svetim duhom i počeli bi boliti za bolesnike, a ne bi čak ni govorili jer bi vidjeli da neki ne žele molitvu, oni bi u sebi molili za njihovo ozdravljenje i vidjeli bi daleko bolje rezultate ozdravljenih ljudi nego prije dok nije bili kršteni ne bi za njih molili. Tako da molitva u toj službi te kako uh, doprinosi uh, sigurno uh, tom, tom iseljenju ljudskog tijela. Isto tako pozvani smo i mi dragi prijatelji i laici ne samo ni svećenici ni lječnici isto tako da molimo za darove da se darovi iseljenja jednostavno manifestiraju kroz nas i da molimo za bolesti. Molimo u biti ne za bolesti, nego protiv bolesti, da bolesti napuštaju naša tijela jednostavno zapovjednom molitvom ili, ili, molitvom oče, molimo ime Isusa Krista da ovaj brat bude ozdravljen od toga i toga. Jer, kažem, tu ne treba biti duža molitva od par sekundi, možeš molitvu ponoviti nekoliko puta, i vidjet da li to funkcionira ili ne. Jednostavno, u toj karizmi isto se tako učimo, vježbamo, sve ovisi isto tako koliki je tvoj odnos sa gospodinom, koliko si povjerovao u one riječi u Marku 16, 15-18, oni koji uzvjeruju polagaće će ruke na bolesni i oni će ozdravljati, ukoliko povjeruješ u to da Isus tebi dao istu takvu vlast i silu kao apostolima na pedesetnicu, da činiš ista takva čudesa, kad se dogodi ta luda vjera u tvom srcu da je to riječ za tebe, i, I kad povjeriš da je to stvarno gospodin, tebi rekao, tad isto se nalaziš među apostolima i počinješ čini takva ista djela kao apostoli, kao i danasni službenici Boži koji hodaju po svijetu i vrše tu službu ozdravljanja, iscjeljenja oslobađanja, što je nama i tekako potrebno. I moram reći da crkva nikada nije e, bila oskudjevala sa takvim karizmama. Uvijek je bilo ljudi koji su molili za zdravlje, ozdravljali su druge u ime Isusa Krista. E, oslobađali su njihova srca, imali su isto tako karizme, e, riječi mudrosti, riječi spoznanja, jel, i ta crkva nikada nije nije ovoga oskudjevala. Ni dan danas crkva ne želi oskudjevati, ni Bog ne želi oskudjevati u tim darovima, ali mi se, braći i sestre, isto tako moramo tu uključiti. Evo, e, biblijska škola i moj apostolat, moja misija je ta, isto tako opet ću reći da e, ono što je gospodin meni dao, da dam sam vama a to je da naučimo živjeti s Gospodinom onako kako treba kako bi svi mogli dobro živjeti jer Božja volja naš kvalitetan i dobar život ovdje na zemlji isto tako i u nebu e, jer želi Bog da da i svoje križeve nosimo s radošću i svoje patnje da zna, se znamo po Božjem s njima nositi a isto tako da budemo u duhu da budemo u ilinoj sili i da jednostavno ovaj svijet i duh svijeta slamamo i, i da jednostavno duh sveti preuzima kontrolu nad ljudskim dušama ljudskim životima u biti bit je ta da, da se svi obraćamo i da oni koji su nevjernici postaju vjernici da se spase na kraju krajeva jer sve e, pridonosi samo tome da spas ljudskih duša bude e, očit da spas ljudskih duša m, ne prestaje da, da mi nestajemo s tim jer to je naša odgovornost dragi prijatelji a ne božija da mi čekamo kad će koga pa posebno dotaknuti u međuru. Kad će nek fraivo ili Duh Sveti preko fraive nekog posebno dotaknuti, to nekad možemo čekati čitav život i ne dočekati. A možda Bog i preko tebe baš isto tako želi da ozdravlja, da oslobađa, da iscijeljuje, da prorokuje, a mi se tom trebamo, dragi prijatelji, otvoriti. To, je, to su darovi za crku. Dobro, znači, imamo darovi iseljenja, znači ljudskih tijela gdje se jednostavno Molimo u ime Isusa Krista da se dogodi ozdravljenje. Evo, to, tu nema, nema posebne formule, ne, neće ti se nikad Bog ukazati, vjerojatno i reći, evo ja sad tebe izabijem, ideš ti, kad povjereš u svom srcu da je to služba za tebe, tad će se ta čudesa početi i te karizme će se početi očitovati u tvom životu, jednostavno to zahtjeva isto tako zdrav život, molitveni podložnost duhovnom autoritetu, proučavanje Bože riječi, proučavanje crkvenih dokumentata i čekaj svojih pet minuta kad će Duh Sveti naići izlet pomazanje i kad će početi upotrebljavati. To je jedini, po meni, po mom iskustvu, put do, do takvih službi. Dobro, i onda imamo tu činjenje čudesa. Činjenje čudesa. Crkva je puna čudesa, kad gledamo živote svetaca, crkva je prepona čudesni dijela i da nije takva, vjerojatno bi se ohladili jako brzo od crkve i jednostavno ono što je razumski nama, što nas razumski veže za crkvu, ne bi dugo obstajalo, zato što Bog stvorio ti je i emocije, Bog ti je stvorio i čežnje i želje i ushit, i, I to jednostavno sve treba biti uključeno u crkvi, ne samo razum. To isto dolazi do oprečnosti, često se zna reći da ovi što idu po seminarima oni se samo oslanjaju na emo, emocije, što nije istina. Ja mogu samo reći, oni koji se oslanjaju samo na intelekt i na razum, oni su svoje emocije isključili i ne vidim u njima ushita u Bogu, ne vidim u njima ushita dočitaju čitaju riječ Božju, ne vidim u njima radosti, nego samo intelekt, intelekt e, e, i to što je ono razumski, a ono što je emotivno umire. I tu nema živoga Boga. Takav čovjek nije u stanju da fascinira Bogom, ni da propovjeda u pomazanju. Samo onaj koji usladi i intelekt i emocije, jer Bog, Boži duh prožima i jedno i drugo. I tada smo autentični, tada je osoba zahvaćena u potpunosti i tada osoba može u stanju biti da prenosi istu takvu silu svetoga duha i na druge ljude. Evo, to, te dvije komponente moraju biti, moraju biti povezane da bi naša služba evangelizacijska bila učinkovita. Ja samo ovo govorim iz perspektive evangelizacije. Govorim ovo iz perspektive da služimo Bogu i da ljude privodimo Kristu. Ne govorim ovo da bi se nekom suprotstavljao, možda ako neki profesor ili neki svećenik ovo prati, nek se ne nađe uvrijeđen, nego nek se nađe potaknut da jednostavno svoje emocije oslobodi da i preda Isusu, jer Bog želi zavladati tvojim emocijama, a ne samo umom. Jer samo umom nećeš napraviti puno, nego kad kompletno tvoje biće bude zahvaćeno Svetim Duhom, da taj Sveti Duh lakše preko tebe može puhati, može govoriti i može činiti svoja čudesa. da ne moramo kontrolirati šta ćemo raditi, nego Duh Boži kontrolira šta će On raditi kroz nas, a to jest bit da budemo vođeni Svetim Duhom. Ok, počeo sam o čudesa. Uh, činjenja čudesa, to se znači najviše na određena čudesna, čudesna intervencija svetoga duha. Jedno od tih jest oslobađanje od zlih duhova. Oslobađanje od zlih duhova. To je nekako najkontraverznija tema, najviše se to skriva, a to toliko ljude i plaši, i isto tako interesira. Pa, nažalost, čini mi se, mi smo te službe, sakrivamo ih, recimo službe egzorcizma, mi sakrivamo da to ne bi neko vidio, da se ne bi neko uplašio, da se ne bi neko sablaznio, a Isus, dragi prijatelji, je svoja oslobađanja radio pred ljudima, radio pred djecom, radio u hramovima, radio pred svećenicima, radio pred stariješinama. nije skrivao. Zašto? Zato što je želio i smatrao potrebnim da se pomazanje koje razbija djavolska djela mora očitovati. Zašto? Očito je to potrebno svima nama da vidimo, da čujemo, da se isto tako uplašimo malo, da se preispitamo da djavo, znači postoji, postoji grijeh, znači postoji opasna područja u našoj crkvi gdje moramo biti mudri, znači gdje trebamo se čuvati od grijeha, boriti se protiv grijeha i zato je djavo u službi evangelizacije isto tako potreban i prisutan i smatram isto tako da to ne bi se smjelo toliko skrivati kad budu neke određene duhovne obnove da tu ne treba praviti nikakve drame oko toga, treba samo shvatiti, djavo postoji, ja više neću griješiti, gospodine, od sada ću živjeti s tobom. E ako ti ne želiš živjeti s gospodinom, ako ti odbacuješ Božju riječ, onda tebi djavo stvara probleme u životu i onda gledaš kako da to se toga riješi, da se tu to toga ne vidi. To je samo pokazatelj nespremnosti te duše na obraćanje, isto tako bilo kojega... Um, možda i službenika, kad, kad shvatiš ono što Isus radio da trebaš ti sam raditi, onda se nećeš boriti protiv ti službi, nego da ćeš i gurati da ih što više bude, da svi budemo takvi u stvari, da svi budemo ko Isus Krist, i da vršimo te službe ozdravljanja, oslobađanja i propovjedanja Kraljestva Božjega. To je ono zbog čega je kriz došao, da, da te službe radi i da na taj način e, ljudi dolaze do spasenja. Evo, vidimo, a đavlo je u interesu jednostavno da ta služba isto tako oslobađanja bude skrivena, da bude e, prezrena, da se i te jadne egzorciste gleda ko da su, ne znam, nija šta u ovom svijetu, a u biti to bi svaki svećenik trebao moliti, molitve za oslobađanje, od gledbene molitve, pa čak i svaki vjernik, jer iz početka crkve već se na nije govorio da je ta služba bila dodjeljena kao jedna od najnižih službi, služba oslobađanja, znači to bi vršili tamo onako neke osobe koje su neprekladne za bilo šta važnije, a danas je ta služba služba sve, svečeva, možemo tako reći, jer kao on je egzorcist, to znači već sve čovjek onda možda samo i to govori gdje je naša svetost sveukupna u današnjoj crkvi pala na neki nizak nivo, vraću sestre, idemo se digniti zajedno gore, idemo se uzbiljiti što se tiče duhovnog svijeta i počet služiti Bogu onako kako Bog želi, onako kako Božja riječ kaže, onako kako nas crkva potiče, isto tako da radimo. Evo, ova Biblijska škola malo pomaže u toj svijesti da se budimo, da se probudimo, da se informiramo i isto tako da pođemo moliti. Bog je taj koji će tebe početi upotrebljavati. Bog je taj koji će te sam dovesti u situaciju da pođeš služiti Bogu. Bog je taj isto tako koji će te dati duhovno vodstvo, koji će te nadgledati, nadzirati i tako da bude sve lijepo, transparentno i uredno. Bog želi da obilujemo darovima i karizmama, ali isto tako da smo vođeni našim duhovnicima, da ne srljamo, da nismo slobodni jahači, da nismo nekakvi ovoga, freestyleri koji samo prave nered u stvari, a ne red. Jer znao sam i sam prije sresti tako ljude koji su negdje nadahnuti nečim pa ti priđe i, i nešto prorokovati u glavu, nit veze sa pameću, nit sa mojom situacijom, nit s Bogom, nego jednostavno vidiš da osoba želi nešto, a jednostavno nije zdrava, Nije niti obdarena, niti ima duhovno vodstvo i tu je teški pad i to onda sablažnjava druge. Često je u novu obraćenici dožive take milosti da im Bog pođe davati određene karizme, ali bez duhovnog vodstva, zdravog duhovnog vodstva i formacije to onda često zna završiti loše. Često ljudi znaju biti sablažnjeni, nema učinka tako dobro kako bi trebalo i tu je naš određeni problem. Zato kažem, svako tko god misli i želi služiti u darovima i karizmama, prva stvar nađi si duhovnika. Gdje god, gdje god kako god nađe si duhovnika i ne radi ništa bez njegovog blagoslova. To ti je prva stepenica da napreduješ u duhu i da, i da služiš crkvi i da crkva od tebe ima koristi. Jer biti da crkva od tebe ima koristi, da se ljudi spašavaju, a ne da ti imaš neku super uh, službu i da ti budeš neki super duhovnjak. Jer to je, Braći i sestre poguban put i nam to treba odma zaboraviti. <gles> znači Bog nas želi podignuti, želi nas obdariti, da služimo crkvi, da budemo podložni crkvi, da budemo podložni duhovnim ocima našim koji nas vode, koji nas testiraju, gledaju, mjere, vrednuju naše stanje, koji nam pomažu da budemo još bolji, da budemo još čisti i sveti. Oni samo tome služe, a ne da te gase, da te, ga, da te mrze ili ne znam šta. To je samo Kriva slika i znak da take duše nemaju poniznosti, a bez poniznosti, braći i sestre, ne može služiti u karizmama. Bog se protivi oholima, a poniznima daruje šta? Milost. Mnogi su od vas odgovorili, ste čuli za to. Ponizni primaju milosti i karizme ponizni se daju voditi ponizni su poučljivi ponizni su ponizni žele biti kontrolirani e to je znak da si kapacitet to je znak da te bog sigurno hoće upotrijebiti i da te hoće upotrijebiti jer znak poniznosti je itekako ubrzan ubrzava proces u, u evangelizaciji u služenju uh, evo, u karizmama. Ok, znači, činjenja čudesa, to sam rekao da se tu najviše odnosi na izgonjenje zloduha ili određene, određena čudesna, čudesna iscjeljenja. Ja sam često vidio kada čudesno bude kada nekom naraste noga, koja je kraća 2, 3 ili 4 centimetra i po jednoj kratkoj molitvi kada se noga produži na licu mjesta, to je isto dar čudesa, karizma čudesa, kada kada jednostavno ne možeš to objasniti. Drugo je stvar, kada te nešto boli, pa po molitvi bol nestane, ali tu ne vidiš, ali kad ti naraste ruka koja je kraća nekoliko centimetara, pa, ti, pa se produži na tvoje oči, onda to smatramo isto tako određenim darom čudesa. Isto tako Bog može čudesno uskrisiti čovjeka od mrtvih, e, isto se tako može, evo, nisam to toliko pripremao tu temu, zato što Bog mi ne daje toliko čudesni ti znamenja da gledam, ali nešto sam vidio, onda o to mogu samo i govoriti. Znači ono što ti ne možeš nikako, ni doktor ne može nikako napraviti, to se odnosi isto tako na čudo. To je određeno čudo i Bog tebi želi dat, brate i sestro, isto tako dar čudesa. Crkvo ti zaslužuješ da imaš dar čudesa i trebaš aktivirati te karizme u sebi. E, to se odnosi na svih nas, kažem, neće svako ima dar čudesa, neće svako ima dar ozdravljanja, neće svako ima tu ludu karizmansku vjeru, ali kaže Sveti Pavo, svakom se od nas, Nešto daruje od tih karizmi. Nešto će nam se dati od tih karizmi. Ok, i ostala je ta treća skupina karizmi, ona koja je najčešća možda u, u našoj crkvi, to su govorni darovi. To su različiti jezici ili dar molitve u jezicima, to su tumačenje jezika i e, riječi proroštva ili dar proroštva. E, za danas e, mislim da više ne bi o tome dužio ostavit ćemo tu zadnju skupinu za idući naš susret, pa ćemo ob, malo još više objasniti i pošto je ona najčešća, naj, najzastupljenija, to su prvi neke karizme koje se pojavljuju nakon obraćanja, nakon krštenja duhom svetim, molitve jezicima tumačenja i dar proroštva. Sveti Pavo govori isto tako puno o tim darovima, Mm, tako da obradit ćemo idući put sigurno dar molitvi jezicima, njegovu vrijednost, njegov benefit te molitve, zašto moliti, zašto imati taj dar i koliko moliti i što se sve događa po tim molitvama u nama. Evo, po meni je to jedan savršeni dar molitve u jezicima koji sam prakticiram često i što više puno dok se vozim u autu, dok svaka prilika traje e, uživam uživam moliti se u tom daru i e, što više molim onda više sigurno i vidimo mogu i vidjeti više znamenja više Božih zahvata više e, sile Božije jer taj dar molitve u jezicima on je ulazni dar i on pokreće sve druge darove. On aktivira sve druge karizme u našim životima. A kad toga dara fali, fali onda i svi drugi karizmi. Kad je taj dar u velike upotrebljavan, kad se, kad se mnogo sati, znači molimo jezicima, tada puno, puno više znamenja Božih se može vidjeti ovoga u našim životima i u našim službama. Ok, znači rekli smo jezici, tumačenja i prorokovanja, ostavljamo onda za idući put i onda ćemo to malo sustavnije obraditi. Ok, sad ćemo e, kratku pauzicu, malo da popijem vode, a onda ćemo imati e, molitvu, molitvu za naše potrebe. <gled> Ovako, susret planiran je da završi oko 9 sati. E, nakon 9 sati, oni koji su željni dalje molitve, imate Cenakov, koji je ovdje veličasni Marinko, tako da možete se nastaviti ovoga, moliti dalje. Sve ono što smo započeli danas možete staviti u tu, u tu, molitvu sa Gospom i sa crkvom, jer i sve ono što Boži duh želi, želi i Marija i svi koji su iskreni e, štovatelji Marije svaćaju šta su gospine nakane i gospine nakane su i evangelizacija, obraćanje svijeta e, očitovanje slave Božije sile Božije, cenakol isto mjesto znači gdje se čekao sveti duh. Cenakule mjesto, to je gornja soba gdje su apostoli s Marijom trajali u molitvi, e, trajali u iščekivanju svetoga duha. Evo, to isto nakon ove naše molitve možete nastaviti u iščekivanju svetog duha s gospom i sa gospinim prijateljima. Ok, kratko samo da popijem vode, onda ćemo početi s našom molitvom. Dobro. Bogu nije nikakav problem ozdraviti preko interneta čovjeka, dotaknut ga, oslobodit ga. Bog po riječi spoznanja isto tako ozdravlja puno puta. Evo imamo i puno svjedočanstava koje šaljete u naše grupe, e, šaljete svjedočanstvo po daru spoznanja. Kada se govori, jednostavno dođe tako, kako funkcionira taj dar isto sa zdra darom ozdravljanja, dolazi riječ poznanja da ozdravlja osoba takva i takva od te i te bolesti ili oslobađa se od te i te muke tog zlog ili Bog ti daje takav i takav blagoslov. Po izgovaranju te riječi oslobađa se i sila, a oslobađa se u tebi vjera da primiš i da Bog može to stvarno i učiniti. I tako se to i događa. Evo, često, često taka karizma je dar, dar spoznanja, riječi spoznanja i dar ozdravljanja funkcioniraju u paru. Evo, vidjet ćemo kako će gospodin večeras davati, ali evo, otvorimo se Bogu, otvorimo se e, Duhu Svetom, otvorimo se da primimo. E, ne moramo, evo, toliko Boga niti nagovarati na nešto, jer Bog te vidi. Bog zna tvoje muke, Bog zna tvoje bolesti, Bog zna tvoje stanje, Sveti Duh te vidi. Ono što je bitno na početku molitve je da oprostimo. Znači, vidjet u svom srcu da li imaš kakvu osobu s kojom nisi pomiren, pomirena, koja te povrijedila, koja te ranila, koja te osakatila, jednostavno vidi ima li u tvom srcu ikakve boli prema bilo kakvoj osobi, zbog bilo kakve osobe i sad je trenutak da toj osobi oprostiš. Jednostavno je kažeš, zamisliš iz, u duhu ispred sebe i kažeš ja ti opraštam. Ja ti opraštam iz svega srca tvoju povredu, tvoju riječ tešku, tvoj čin, opraštam ti u ime Isusa Krista, tvoju izdaju, to što si mi ružno kazao, kazala, što si me slagao, opraštam ti. Isus želi da očistimo svoje srce i On je nas učio, kaže, kad molite, prvo oprostite svakome kog imate, a onda dođe i prenesi dar i onda ćeš primjeti svoj blagoslov. Evo, očistimo, braće i sestre, naše srce sada kroz opraštanje. Neka ovi par trenutaka bude molitva opraštanja. Opraštajmo svakome kome imamo oprostiti, kogod nas je povrijedio. oprostiti i zaboraviti često se može čuti opraštam ali neću zaboraviti samo ti mogu reći da to nije opraštanje da nisi odlučio zaboraviti kako isus krist oprošti tebi s tvoje grijehe i zaboravi ih prekrije ih svojom krvlju oni više ne postoje tako nemoj niti pamtit više grijehe drugih ljudi prema sebi zaboravi oprosti zaboravi kao da nikada nije bilo jasno da nećeš ići u rizik da te opet osoba ta rani na isti način nećeš to dopustiti, ali opraštaš i zaboravljaš. Raskidaš s tim, raskidaš tom boli, raskidaš s tim nepraštanjem i s tom negativnim emocijama. Na taj način isto tako otvaramo se sada milosti da primimo isciljenje u svoje srce, da primimo iseljenje od boli naših hrana, da primimo iseljenje našeg tijela. Opraštajmo braće i sestre svima kojima trebamo oprostiti. Jednostavno riječima ja opraštam tebi u ime Isusa Krista to i to što si mi rekao što si mi uradio ja te to opraštam iz dubine svog srca svim srcem ti opraštam i zaboravljam ja te puštam iz mog srca ja sebe oslobađam i tebe oslobađam u ime Isusovo Dobro. Molit ćemo sada da gospodin oprosti nama šta smo griješili. E, Kaja ćemo se za grijehe koji se nismo dovoljno dobro pokajali. Često mi dođemo na ispovjed samo odbrbljamo tu ispovijed, ispovjedimo spovjedimo se samo da se riješimo, a pokajanja nigdje, a pokajanja nigdje. E, savr savršeni, znači, e, mora biti to savršeno kajanje, tad je savršeno grijeh oprošten ili kroz milostinju što smo danas slušali isto tako u, u, u čitanju. Evo, gospodine, molim te, oprosti mi sve moje grijehe. Oprosti mi grijehe koje ponovno činim i činim i uopće se ne kajem zbog njih. Oprosti mi. Molim te sad da mi daš dar pokajanja istinskog, da znam oplakat svoj grijeh, gospodine. Daj mi snagu svog svetog duha da se mogu pokajati duboko. Kajem se, gospodine, za svaki moj grijeh odričem se od svakog mog grijeha. Odričem se grijeha nepraštanja. Odričem se grijeha izrugivanja druge osobe. Odričem se, gospodine, što sam prema drugim osobama bio grub ili gruba. Oprosti mi, Isuse. Molim da me i te osobe oproste isto tako. Kajem se, gospodine. Molim da mi bude oprošteno. Molim da se popravi šteta, gospodine, koliko je do tebe i daj da ja popravim štetu koliko je do mene. Oprosti mi Isuse moje prazno vjerje. Oprosti mi Isuse moju nevjeru. Oprosti mi Isuse moju neljubav prema tebi. Oprosti mi Isuse za nedostatak ljubavi prema mojim bližnjima. Što samo mislim na sebe. Oprosti mi moj egoizam. Oprosti mi, gospodine, za svaki grijeh koji činim mišlju, riječju, dijelom i propustom oprosti mi Isuse. Osvijestimo sad te skupine grijeha, mišlju, riječu, dijelom i propustom. Osvijestimo to, sad predajemo to gospodinu, gospodin je s nama, gospodin je s tobom i sad te želi oprostiti, sad te želi očistiti. Pokajmo se za te grijehe. Pokajmo se za, zato što nemamo vremena za Isusa. Nemamo vremena za kvalitetnu molitvu a lažemo da nemamo, imamo, ali ne želimo Bogu dati vrijeme jer smo sebični, jer smo egoistični, hedonistični. Mislimo na sebe i da nam bude samo dobro, a ne mislimo o gospodinu toliko, ne mislimo o vječnosti. Oprosti mi, gospodine. Oprosti mi, gospodine, što više visim na internetu nego u tvoje riječi. Više visim na YouTube, na Facebooku, nego u molitvi više radim gospodine nešto na sebi, na svom tijelu, a ne radim za dobro drugoga brata koji je u potrebi. Oprosti mi gospodine. Kajem se gospodine. Odričem se svakog grijeha, odričem se gospodine svakog tog, svake te nemoći, odričem se svake te slabosti. Pomozi gospodine, pomozi moje neviri, pomozi gospodine moje duši, pomozi gospodine slabosti moje. Molim gospodine da nas očistiš sada s svojim svetom krvi. Očisti nas gospodine. Evo dolazimo pre tebe, skrušena srca. Dolazimo gospodine pre tebe u opra opraštanju. Oprosti nama gospodine, opraštamo i mi i drugima. Molim gospodine sada da se izdije tvoj sveti duh. U ime Isusa Krista iz Nazareta ja oče molim da se sada slomi prepreka u ovom narodu Božjem između njih i Svetoga Duha neka se u ime Isusa Krista svaka prepreka do sile milosti i pomazanja Svetoga Duha brate i sestro slomi sad nad tobom neka svaka sila tame izgubi moć u tvom tijelu i tvojoj duši i u duhu tvome i neka te napusti svaka prepreka da primiš milost Božju na onom području gdje te gospodin želi blagosloviti. Molim te duše sveti, u svom pomazanju dođi, sada očisti, slomi, poništi sve ono što smeta tebi da možeš činiti na braći i sestrama. Blagoslovljen budi duše sveti, ljubim te duše sveti, klanjam ti se duše sveti, Liječi ovaj narod, oslobađaj ovaj narod molim te gospodine moje, da dotičeš sada milošću svojom sve one koji su bolesni. U ime Isusa Krista iz Nazareta lomim, poništavam, kršim svaki duh bolesti crkvo nad tobom. Brate i sestro, budi slobodan i slobodna od svakog duha bolesti. Gdje god postoji bio kakav duh bolesti, naređujem ti, zapovjedam ti u ime živoga Boga ovdje prisutnoga istog trena, van iz svakoga tijela i van iz svake duše molim gospodine sve rane srca da te sada budu dotaknute tvojom milošću. Svi oni gospodine koji su povrijeđeni, kojima rana, zjapi otvorena, koja je prihvatilište demona. Ja svakom zlom duhu govorim gdje god se nalazi na tvojoj rani. Svaki zli duše iz tog trena miči kanđe, odstupi od svake duše u ime Isusa Krista. Tvoja duša, gospodine, pati i boluje, neka bude iscijeljena. Molim Isuse, stavi ti svoj melem staviti svoje probodene ruke na svako ranjeno srce. Neka gospodine boli njihove nestaju, kažem svakom duhu boli, svakom duhu ogorčenosti, ojađenosti, frustracije, istog trena, napusti svaku dušu, van svaki duše boli, van svaki tlačitelju i mučitelju sa ljudske duše, u ime Isusa Krista, neka Božja sila sada gospodine ozdravlja te duše, neka gospodine tvoja sveta moć i snaga čisti njihove duše, u ime Isusa Krista. Razbijam, poništavam svako prokletstvo nad tobom, razbijam, poništavam svako prokletstvo, bolesti, svako generacijsko prokletstvo, kaže, budi slomljeno sad ovog trena i svaki zli duše koji djeluješ po toj liniji, po tom kanalu, istog trena, miči kanđe, napusti narod Boži, odstupi od crkve Božije u moćno Isusovo ime. Gospodine, ti oslobađaš i liječiš svoj narod. Gospodine, po našim molitvama, ti uslišavaš, gospodine, i blagostivljaš u crkvu svoju. Hvala ti, duše sveti. Lječi ih, oslobađaj. Čisti, gospodine. Molim, gospodine, sada za one koji imaju panične napade, napade straha, napade tjeskobe, Lomim, blokiram, poništavam tu silu nad tobom i tvojim životom i naređujem toj bolesti. Istog trena van iz duša, van iz njihovih umova, van iz njihovih tijela u moćno Isusovo sveto ime. Molim gospodine za, da se oslobode svi oni koji imaju te panične napade. Budite ozdravljeni, budite oslobođeni silom Božijom u ime Isusa Krista. Gospodine, blagostiljam te, gospodine, ljubimo te. Svi koji imate dar molite u jezici, možemo kliktat Bogu, slaveći Boga u jezicima. ora, traparijana, proškori, braskantiri, Gospodin govori da udjeljuje dar milosti svoje, dar slobodnosti, slobode, dar oslobođenja, kalabros katalabraška tiribri kararija alabahareva. Gospodin govori da izlječuje rane srdaca slomljenih. Srca budite zdrava u ime Isusa Krista. Sada prekidam svaku bol iz prošlosti i danas koja se kači s tobom, koja se ne može oterasiti, koja se ne može riješiti i ta bol se stalno vraća, te uspomene se stalno vraćaju, traume se stalno vraćaju. Prekidam sada svaku vezu s tobom i s tom traumom i s tom boli. Kažem, sestro, budi slobodna. Kažem, brate, budi slobodan u ime Isusa Krista. Prodiši sada slobodu Božiju moćno sveto isusovo ime. Molim sada za sve nezdrave duševne, duhovne veze da se presjeku ime Isusa. Isusa Krista. Imaju osobe koje su navezane pretjerano jedne na drugu. To je bolesta, nezdrava veza. Lomim tu vezu, presjecam je u ime Isusa Krista i zapovjedam sada svakom duhu koji stoji iza te veze. Istog trena, napustite duše u moćno Isusovo ime. Braći i sestre, budite slobodni od svake te sile i prisile u moćno ime Isusa Krista. Gospodine, hvala ti. Gospodine, ljubimo te. Gospodine, blagostivljamo te. Vjerujem da gospodin sada dotiče osobu koja ima problem sa trešenjem. Možda je to isto neka napad, neke panike ili stresa ili straha. Lomim tu silu na tobom i kaže gospodin, budi zdrav u potpunosti zdravog tijela u moćno Isusovo ime. Neka taj napad prestane sad u moćno Isusovo ime. Hvala ti, gospodine, vjerujemo tebi da ti ljubiš, da ti ozdravljaš, da ti oslobađaš svoj narod. na koro Elehari harija harija Vjerujem da gospodin govori da sada izljeva na obitelji svoj blagoslov. Mnogo obitelji će sada počet moliti, kaže gospodin, mnogo obitelji će počet živjeti u većoj ljubavi, muškarci koji su živjeli više orijentirani na van, na društvo, na, na aktivizam nekakav, više će sada početi gledati, kaže gospodin, na članove svojih obitelji, na njihove potrebe i hvala ti gospodine zbog toga. Hvala ti gospodine što ozdravljaš obitelji, što obraćaš čitave obitelji, što zahvaćaš gospodine u čitave obitelji po ovim našim molitvama. Haleluja, slavimo te Isuse, volimo te Isuse, blagostavljamo te Isuse. Ti si gospodar, gospodin obitelji i sveti Josip, sveti Josip, isto te tako molim zaštiti obitelji uči ih molitvi uči ih ljubavi uči ih životu bogu ola hari, ora kandala lakarijama na hiri ti duše sveti blagostrijevamo te duše sveti slavimo te duše sveti lambros neka se slava tvoja duše sveti sve više očituje neka se slava tvoja sveti duše sve više obznanjuje slave tvoje više duše sveti Tim. To što molim u jezicima, to vjerojatno, braće i sestre, može biti tako, isto tako je to dar tumačenja isto toga jezika. Jer onaj koji govori Bogu, kaže, govori veličanstvena Božija djela. Nekad je to proroštvo, a nekad je to slavljenje Boga, obožavanje Boga. Isto tako možete sami moliti u jezicima, isto tako molite da možete primiti isto tako dar tumačenja tih jezika. Hala proskatala Shindala kara, ora prosuntoro šakaraba harabah Kirija. Neka više slave tvoje bude. Neka više milosti tvoje bude. Neka više iscijeljenja tvojih bude, duše sveti. Neka se više tvoje ime obznani u tvojoj crkvi, u tvom narodu. Neka tvoje ime zasija. Neka se sila tvoja više vidi. Neka tvoje pomazanje bude vidno, očito. Neka se tvoje pomazanje sada spušta na sve bolesne dijelove tijela. U ime Isusa Krista iz Nazareta, po silom svetoga duha, i u njegovom pomazanju zapovjedam sada tumorima van iz svakog bolesnog tijela napusti svaki tumoru bolesti tumoru karcinomu napusti bolesno tijelo u moćno ime Isusa Krista. Krbi Kristova isperi svaki tumor isperi svaki karcinom neka svaki tumor bude ispran isusovom krvlju svaki karcinom svaka cista van iz tijela pogotovo iz, žens, iz žena vjerujem da isus oslobađa mnogo žena od cisti kažem sestre budite ozdravljene od cisti, gdje god da se nalaze te ciste, krv Kristova ih ispire. Hvala ti, duše sveti. Budi blagoslovni, duše sveti. Maligne bolesti lomim, poništavam u ime Isusa Krista, zapovjedam van iz crkve Božije. Van iz svakoga tijela, svaka maligna bolesti. Alergije lomim, poništavam u ime Isusa Krista. Zapovjedam svakoj alergiji. Van sa glave, van iz tijela, van iz krvi, van iz bubrega, van iz kostiju van sa kože, sa očiju, sa jezika, sa pluća, sa grla. Neka primite ozdravljenje sada od svih alergija u moćno Isusovo ime. Duše sveti, oslobađaj svoju crkvu, ozdravljaj svoju crkvu, molim gospodine sada koji imaju problem sa pretjeranim spavanjem u ime isusa krista duše umora duše spavanja lomim tvoju moć nad crkvom Božijem, zapovijedam miči se iz naroda božjeg odstupi ne vraćaj se brate i sestro budi zdrav budi slobodan od tog duha umora i duha pospanosti u moćno isusovo ime Molimo, gospodine, za one koji pate od nesanica u ime Isusovo. Lomim, poništam svaki duh nesanice i insomnije na tobom crkvo. Brate i sestro, budi oslobođena od te sile. Budi oslobođena od nesanice u moćno Isusovo ime. Neka svaka zabrinutost bude slomljena i anulirana u tvom srcu moćno Isusovo ime svaki osjećaj manje vrijednosti Isus ozdravlja na nekim osobama i kažem duhu koji može stajati za toga istog trena miči se iz tih duša u moćno Isusovo ime neka gospodine se dostojanstvo tvoje obnovi nad njima neka gospodine dostojanstvo tvoje u slavi i sili se obznani nad njima da upoznaju sebe da upoznaju tebe u onom pravom svjetlu onakvi kakvi jesu i kakvih ti vidiš kakvih ti stvaraš i kakvih ti činiš primi svoje ozdravljenje primi svoje oslobođenje na tom području u moćnom imenu Isus krist hvala ti gospodine ljubimo te Isuse, klanjamo te se Isuse Vjerujem da Isus ozdravlja glasnice jednoj osobi ili više osoba glasnice. Budite zdrave u ime Isusa Krista. Molim gospodine da se sada slome svi hođeni zapisi koji su pojedeni, popijeni, ako su na bilo koji način unešeni u bilo kakvu obitelj. Razbijam sada svaki hođen zapis i silu njegovu i naređujem van iz svakoga tijela, van iz svakog želuca, van iz crijeva, van iz kostiju, van iz glave, van iz kuće, iz okućnice u ime Isusa Krista. Naređujem zli duše koji dolaziš po toj sili van. Napusti crkvu Božju, napusti svako tijelo, svaki želudac, svaku glavu i svaku krv van u ime Isusa Krista, van u ime Isusa Krista, van i ne vraćaj se više nikada, u moćno ime Isusovo. Vi, braćo i sestre, koji imate problem s tim, imate sad reakcije, odričite se toga i dopuštajte da to izlazi iz vas. Duše sveti, završi os njihovo oslobođenje, molim te, završi duše sveti njihovo oslobođenje u potpunosti. Ja u ime Isusa Krista proglašavam, oslobađam istinu potpunog oslobođenja od svih hođenih zapisa u tvom životu u ime Isusa Krista. Kažem, budi u potpunosti zdrav i slobodan. U potpunosti sloboda od svakog hođenog zapisa u moćno Isusovo ime. Od svih uroka i prokletstava budite oslobođeni sada u ime Isusa Krista, Duše sveti, oslobađaj ih. Duše sveti, čisti ih, oslobađaj od svih prokletstava, svake magije, i svih uroka primite slobodu ovog trena kažem svim tim silama van u moćno ime isusovo van iz svakog želuca tje, tje, trijeva, kompletnoga tijela u moćno isusovo ime ako je zatrovana krv bilo kakvom džavoljom, krvlju ili bilo kakvim đavoljem napitkom ili sredstvom krvi kristova ja te molim isperi speri njihovu krv očisti njihovu krv da krv bude u potpunosti čista oprana u krvi kristovoj hvala ti isuse ozdravljaj krv njihovu ozdrav njihove stanice svaka bolesna stanica tvog tijela neka bude ozdravljena u ime isusa krista svakom duhu bolesti koji želi uništiti tvoj imunološki sustav govorim budi slomljen i van sa imunološkog sustava. Neka tvoj imunni sustav bude sad ozdravljen u ime Isusa Krista, silom Božijom, snagom Božijom. Hvala ti, gospodine, haleluja. Blagosljamo te, gospodine. Koljena, budite zdrava u ime Isusa Krista, ojačajte sad, ojačajte sad bez boli budite. Kukovi budite bez boli ovog trena, svaki duh boli, bolesti van iz kukova, kralježnice ovog trena, zapovjedam, liječene budite Isusovim imenom, boli iz kralježnica, nestani ovog trena u Isusovo sveto ime. Vraću sestra, vi koji bolujete, odmah probajte sada, da li ste ozdravili jer Bog sad djeluje, stopala budite zdrava, zglobovi budite zdravi, mišići budite zdravi u ime Isusa Krista, glavobolje, lomim vašu moć na svakom glavom, van iz svake glave u moćno ime Isusa Krista, glave budite iscijeljene, tumori van, karcinomi van, cist van u ime Isusa Krista iz naroda Božijega. Oli gospodine, ozdravljaj one koji imaju bolesna srca, pluća, bubrege, jetre, gušterače, štitnjače, budite ozdravljene u ime Isusa Krista. Uši budite ozdravljene od gluhoće, duh gluhoće, vani sušiju, moćno Isusovo ime, duh sljepoće, napusti crkvu Božiju, miči se iz naroda Božijeg oči, progledajte u ime Isusa Krista. Vi koji imate problem sa umom neka um bude oslobođen i ozdravljen u moćno isusovo ime od svake bolesti svake demonološke prisutnosti svakog đavoljeg djela koje bude slomljeno sada pod silom Božjom, kažem svakom umu, budi blagostovljeno ime Isusa Krista. Oče, molim da se spusti mir u njihova tijela, njihova srca. Neka gospodine i ramena njihova dožive mir i utjehu, svaka bol, neka napusti tvoje rame, neka prsti budu ozdravljani, zglobovi, kosti, mišići, koža neka ozdravi od svake infekcije, od svake upale, svaka kožna bolesti, škropim te Božjom svetom, presvetom krvlju i zapovjedam ti spadaj se svake kože miči se svakog djeteta božjeg u moćno isusovo ime govorim tvoje tijelo je hram božji ne utočište zloduha ni bolesti neka hram božji bude opran sada i očišćen svetim duhom i pomazanjem božjim u moćno sveto isusovo ime gospodine molim te da ozdravljaš da oslobađaš da liječiš narod svoj molim te gospodine one koji su pali na duhu neka budu podignuti sada neka im se vrati srčanost gospodine molim za one koji žele služiti tebi da im oslobodiš vrata, da im otvoriš vrata. U ime Isusa Krista lomi i sada i poništavam svaku prepreku nad tobom i za služenje Bogu živome. Kažem, djavlu gdje god da stoji u tvom životu i braniti službu, naređujem van, odstupi od braća i sestara i više se nikad ne vraćaj u moćno Isusovo ime i hvala ti gospodine što tako činiš i oslobađaš gospodine, skidaš te prepreke, membrane nad njima. Hvala ti gospodine što crku svoju podižeš, hvala ti gospodine što riječ tvoja dobiva sada novu snagu i ljepotu mnogim srcima, haleluja. Hvala ti gospodine što se riječ tvoja počinje ljubiti, shvaćati ozbiljno. Hvala ti gospodine što stvaraš nove učenike sada ovoga trena, stavljaš mnogima u srce da ti služe i služit će ti i blagoslivljat će te i proslavljat će te i ti ćeš se proslavljati u njihovim životima. Hvala ti gospodine što ozdravljaš jednu ženu od bola u kukovima. Kukovi su tvoji zdravi, kaže gospodine. Um, Vjerujem da gospodin oslobađa isto duha psovke i duha laži neke osobe. U ime Isusa Krista budite slobodni, budite blagostavljeni. Hvala ti gospodine. Molim gospodine one koji su bolnicama, koji su teškim bolestima. Molim gospodine da ih ozdraviš, neka te gospodin ozdravi u ime Isusa Krista. Neizlječive bolesti, lomi mi poništavam u ime Isusa Krista i kažem vi ste izlječive bolesti i Bog je jači od tih neizlječivi bolesti, kažem tim bolestima. Mičite se iz tih ljudskih tijela u moćno Isusovo ime. Mi vjerujemo ovdje u čudesa Božja, objavljujemo čudesna Božja djela. objavljujemo Boga koji je Bog čudesa, Bog nemogućega u ime Isusa Krista, sve ono što je nemoguće neko danas postane moguće u tvom životu. Primi milost ozdravljenja, primi milost ozdravljenja, isciljenja i oslobođenja u svoj život i primi preobrazbu svog srca danas u moćno Isusovo ime. Molim gospodine isto tako za darove, karizme nad svojom crkom. Oram brasiri ala rabraš, orabra skatiri abrašaja, edramana rabra sotra bakarijaša. Ozdravljaj duše sveti slama i slamaj svaku prepreku da prime milost krštenja dugom svetim. Budite blago primite karizme u svoj život, u vjeri i oslušujte kako vas gospodin potiče i kako vas gospodin vodi u moćno Isusovo ime i umoćno, blaženo uh, Marino ime. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetome, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijek vijekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Prijatelji dragi, ostanite u Bogu, ostanite u molitvi, ostanite vjerni gospodinu, ostanite u riječi njegovoj i gospodin će sigurno djelovati sve više i više u vašim životima i Bog želi da stvara nove učenike, da stvara nove svoje prijatelje, nove apostole koji će nositi silu svetog duha i pomazanje na sebi i surađujemo sa Božim duhom, dragi prijatelji. Iduće subote nas u Biblijskoj školi nema, u biti je neće biti, nego imamo duhovnu obnovu u Sukošanu, 10. 11. 12. 6. Svi koji ste blizu, pozivam vas da dođete na molitvu zajedničku gdje ćete isto tako moći nabaviti sebi majice Biblijska škola koju nosim koliko želite, moćete isto tako nabaviti neke rekvizite koje inače tako dijelim po, po s duhovnim obnovama, tako da imate neku uspomenu evo, od ovoga apostolata koji Bog radi sa mnom. Evo, to je sve za večeras. Ja vas pratim u molitvi, dragi prijatelji. Meditirajte Božju riječ, čitajte Božju riječ sami, tražite remu za sebe, učite se moliti, učite se biti Boži i Bog će onda biti s vama. Bog vas blagoslovio i do vidjenja i do slušanja. Pozdrav!